Zdravo ljudi, moje ime je Andrej Mihailović i dobrodošli u novu epizodu Halogenid Podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. A ako vam ovo nije prva epizoda koju gledate, obavezno se subscribeujte, jer ću, i sad ću reći kao svi youtuberi i podcasteri, 54% vas nije subscribeovano, a redovno gledate epizode, tako da lupite zvonce, subscribeujte se kako ne bi propustili kad izađe nova epizoda, jer nam to mnogo znači i to nam je pravi vetar u leđa. A ja želim sada da dam vetar u leđa mojoj devojci, koja već treću godinu za redom rešava fotografima problem koji većina nas ima, a to je organizacija. Ovo je godišnji planer za fotografe za 2024. godinu i s obzirom da je ona sama fotograf, vrlo dobro zna šta je svima nama potrebno za dobru organizaciju. Planer sadrži godišnji kalendar, mesečni planer, strane za beleške i ono najbitnije – dosta planova fotografisanja za svaki mesec. Na kraju svakog meseca imate i tabelu gde možete upisati sve prihode od tog meseca. Planer je u prodaji i košta 2690 dinara, a uz kod Halogeni10 možete ostvariti i dodatnih 10% popusta. Za više informacije i poručivanje idite na www.fotoplaner.rs ili možete pisati lično njoj na Instagramu Kofejinski zavisnik i napomenite joj samo da ste došli preko podcasta kako bi dobili i taj popust od 10%. A sada da pređemo na gosta i na temu ove epizode. Moj današnji gost je Ivan Miladinović, koji je osnivač live productiona. Oni rade festivale, koncerte, razne korporativne događaje i reklamnu i produkt fotografiju. Bili su oficijalni fototim mnogih festivala, događaja kao što su recimo Love Fest, Arsenal Fest, Exit, Beer Fest, Music Week, Beogradski maraton, ali su i bili oficijalni fotografi mnogih najvećih muzičkih zvezda našeg regiona, kao što su na primjer Zdravko Čolić i Đorđe Balašević. U ovoj epizodi se uopšte nećemo toliko fokusirati na samo fotografisanje, već na vođenje celog poslovanja, jer sa Ivanom radi još nekih 20-ak eksternih saradnika na svim tim projektima, što ume onako da bude poprilično izazovno. Pričat ćemo o građenju odnosa sa klijentom, prodaji svojih usluga, kao i standardizaciji iste. On je uspeo da pomiri tu neku kreativu sa biznisom, pa ćemo u ovoj epizodi čuti kako je on to sve uspeo. Uživajte u ovoj epizodi. Ivane, dobrodošao u podcast. Ćao, bolje vas našao. Hvala puno što si se odvozao, što si našao vremena da dođeš. Voleo bih da počnem kao što sam počeo sa svim gostima, voleo bih da mi se ti predstaviš i da predstaviš live produkciju. Pa, ja sam Ivan Miladinović, vodim live production. Live production je suprotno onome što ga svi smatraju, nije firma koja se bavi fotografisanjem koncerata i festivala. Isključivo to je business hub, da tako kažem, odnosno hubić koji omogućava drugim fotografima da nađu neki posao tako što ih uposlimo. Rekao si, većina ljudi to smatra koncertnom produkcijom? Da, to je najbolji marketing. Ljudima je to nekako pitka priča, svi bi pre da vide neko takvo dešavanje, nego neki korpo event, možda neki retuš koji je nama bio jako težak da izvedemo ili neku montažicu, a zapravo možda nije atraktivno. A ovo je nešto što je danas do sutra, prosto bit će podržano verovatno u okviru dan, dva pre posle toga sa odgovarajućim vestima u medijima i nekako se oslonimo svi na to, kao što svi rade, jeli? I nekako smo, eto, pokupili taj imidž da se zapravo bavimo time, a to nam je u proseku negde 10, 12, 13% to si mi juče rekao, kad smo se videli kad je 13% poslovanja. Konkretno 12. Tako da, eto, ali sigurno je verovatno možda i najlepši deo posla, najlepših 12% posla nam je to. Znači to te najviše ispunjava od svega? Pa definitivno da, tu nam je najbolje i druženje i zezanje i stvarno provedu se ljudi koji možda i neki prvi put krenu sa nama. Uvek su to neki slični problemi koji se rešavaju na terenu oko te vrste fotografije, ali nekako izađemo na kraj. I ono što je lepo kod te vrste fotografije, može da se radi jako dugo. Znači ima fotografa koji to rade sa 65-70 godina, tako da nije nešto što je vezano isključivo da se radi ono dok si 20, 23, 5, 35, 43. A šta je to sve što radite u live produkciji? Ako je ovo 13%, šta je ostatak? Ostatak su korpo eventi. Radimo neke monografije, radimo neke političke događaje, radimo retuširanja, video, svašta nešto tog tipa i uglavnom to ne reklamiramo. Ne što kao nema potrebe, nego što prosto dolazimo do klijenata na jedan potpuno drugačiji način, a imamo aktivnu prodaju, se kaže, obijamo pragove i nudimo sve što radimo i to je to. Što je jedan vid, drugi vid je da vi radite to kroz neki, ajde nazovemo influence, kroz Instagram, društvene mreže već, to je isto potpuno u redu i onda čekate posao dođe do vas. Ja prosto nekako sigurnije se osjećam u tome da ja idem i da nudim već, jeli, naše usluge, šta već. Da ti radiš prodaju, to ono što smo pričali. Tako je, i onda malo po malo se to i raširi i onda ljudi počnu i da vas zovu, jer mali krug ljudi, ovo je relativno mala zemlja i gde god se ti ljudi koji su nas angažovali premeste u neku drugu firmu, obično nas pozovu opet i tako to ide. Ne meni, svima, mislim. Doći ćemo i do prodaje, volio bih da otvorimo šire tu temu, ali bih sad da se malo vratim na sam početak i da vidimo kako si ti uopšte zašao u fotografiju. I ti si 2005. si radio kao vozač za štampariju Borba, je li tako? Jest, da. Kako tu onda fotografija? Pa vidi ovako, ja sam se zainteresovao za fotografiju jedno popodne na Tajlandu 1997. Zima 46. Bilo davno. I neki idiot smo imali, bili smo moji me vodili na more, jeli tamo, imali smo tu neku sreću da su mogli to da priuštimo i video sam neki zalazak, uzeo neki porodični aparat, izašao gore, čekićao 45 minuta na terasi, napravio fotku koju dan danas imam. Čuvaš fotku? Da. Ali imaš negativ? Ne. Samo izrađujem. Možda imam. Mama čuva sve. Tako da moguće da ima i negativ. Ali tu se negde rodila i neki osjećaj da sam ja nešto lepo kao stvorio i posle toga sa tadašnjom devojkom uzimali smo neki njen SLR koji je Ćala imao, više ne mogu setiti ni da li je praktika neka bila, nisam siguran, neka ta varijanta, nije bio Nikon, Canon ili tako nešto. I onda smo se fotkali na moru, jeli ono, standardno film, toliko si mogao da priuštiš kao klinac i to ti je to šta napraviš za te priče i ništa. I ja sam nekako iz tih priča pokušao nešto da radim, neke sajtove, svašta nešto i otac moj je imao na poslu digitalne aparate neke, kao firma njegove koristila, pa je mogao da ponese kući. Koje su to godine? 2000. Koji je to digitalni aparat? Tad je digitalni aparat, mislim, bio Kodak, da li je DC40, tako neka oznaka DC40, to izgleda kao dvogled. 5x5 piksela fotka. Nije daleko, mislim da je 320x240 bila rezolucija, ako ne i manja, ali mislim da je 320x240 zato što je 640x480 nekoj Agfi koji su kao posle upgrade-ovali. Bilo, wow. Tako je, pričamo o tome da taj aparat u tom momentu košta recimo 5000 maraka, 6, tako nešto. Znači neke cifre u odnosu na ovo što je danas nama dostupno, ne možeš da zamisliš šta je. I ja u tom momentu kao taj aparat bilo mi interesantno da fotkam i sad napravi se neki posao da smo mi ponudili da ja napravim website za Banju Koviljaču tada 2001. i iskoristimo taj fotoaparat da ispratimo celu tu varijantu gde smo imali ono što je danas kao popularno face Instagram, da ti imaš fotografije, one highlighte da se izbacuju. Mi smo to tad smislili tako što ću ja sa kartice da prebacim te, odnosno sa aparata, nisi imao kao karticu, nego sa aparata da prebacim u neki laptop i ti ljudi kad izađu s konferencije, oni odmah gledaju kao te fotke. To je bilo kao mega wow, niko to nije radio. Mi to nigde nismo ni videli, iskreno Ćale se toga setio. Odakle njemu to, ali on nije umetnička duša, ne znam. Ali je spojio 2 i 2 i ubacio to. I tu smo odradili 1, 2 posla, ja sam i tu se to završilo. Tu si ti fotkao? Da, ali te pare sam ja tako spržio da je meni Ćale zabranio da radim, otišao kupio felne za juga odmah. Stvarno, da. Koji si felnu stavio na juga? Alezio, petokraku, koštale tadašnjih, ne znam, 700-800 maraka, ceo posao je bio 1200. Ćale, fraz da dobio. Jesi buđio juga? Jes. Si mu stavio onaj kao, kako zove, Kao što imamo piercing iznad para. Znaš ono kada imaju kružić onaj? Ne, to ti osiguraš za haubu. Osiguraš za haubu da se ne otvori pre malo jačim brzinama, malo većim problemima i to. Ali nije, nisam na taj način, malo je više ono bio kao vizualno. Ali kum moj je imao Jugo neki koji je obuđio motor od, ne znam, 140 konja iz hibrid hobi klase u stvari. I mi smo 20. proveli u tome. Znači ja ono do 28. sam izašao 2 puta. Ali mi uveče skupimo cash, ili se igra counter, ili se vozi Jugo i trka se po gradu. Pum gas kroz centar. Pum gas, to je bio pakao. I s ove tačke gledišta super smo mi prošli, živi smo ostali, taj Jugo se slupao na kraju, u komadu smo, da, ali svi super, znaš, nikakav problem nije bio. U svakom slučaju nastavimo, znaš, tu sa tim fotkanjima i onda je to išlo kao malo gore dole od nekih sitnih poslića, ovako, onako, ali ništa konkretno. I sad kao pomenuo si da sam ja u borbi, u štampari borba bio, kao prvi neki posao, jer tad nisi ni mogao da nađeš posao kao što je to danas. Meni je danas fantastično, jer ono klinci sa 18, 19, 20 godina postaje ono korporativni san, kao dođeš mi sa 22 i 10 godina iskustva, znaš, to ranije nije bilo moguće. A ja sam eto prosto, znaš, kao neki prvi posao uspeo da nađem kao to da budem vozač tu u štampari borba i meni je bilo super, kao možeš da voziš auto kući, nemaš više nikakve putne troškove, baš te briga. Jedino stvar što sam ja živeo sad 100 metara od tog posla u tom momentu, tako da niko to nije ni kontrolisao gde sam ja otišao, šta sam radio. Nismo to mnogo zloupotrebljavali, ali nije kao baš ni bilo daleko. Bio veći od Juga. Bio veći od Juga, da. U stvari sam opet obio Juga da vozim. Stvarno? Da. Ironija. Ironija, da. I tu sam negde proveo kao 2-3 godine na tome, završio faks, ušao kao neku drugu priču. Što si završio, koji faks? Završio sam Megatrend i izvršno upravljanje. Završi, budeš direktor. Što je kao sad super. Sad mi dobro dođe. Sad mi dobro dođe. Ali šalu na stranu, kad sam završio faks, odmah su me kao stavili knjigovodstvo i posle sećam toga nekoliko službi, u svakom slučaju završim u nekoj finansijskoj operativi. I jedno popodne u sred leta, ne znam zašto mi dune, hoću ja kupim profi aparat. Čekaj, jesi do tad fotkao isto ono sitno ili si imao? Ne, nešto malo. Počeli su već ono telefoni da izlaze sa kamerama, to smo svi kao eto koristili malo ono more, put, ovo ono, ali kao u jednom momentu se kao splasnulo je za nas koji nismo se bavili profi pričom kao ideja da ti sad moraš da uzmeš neki aparat. Kao i danas, ko neće da uzme aparat, fotka s telefonom i završava posao. Sad više nego ikad. Tako je. I u neko leto ja kao vrtim u glavu, hoću da uzmem kao DSLR nekakav, odnosno ne, hoću da uzmem dobar aparat. I zapao mi je za oko bio neki prozumer. Ne mogu setiti sad više niko i dalje, Canon, Nikon. I zovem svog prijatelja i kažem mu, si ti nešto beše baviš fotografijom, jer sam ja zapamtio da kao neko ti je donosio neke objektive pre 7 godina. I on se nasmeo, ono ne kapiram ja ništa u tom momentu, ali kao, ma da, radim ja kao šta ti treba i da skratim priču po savjetu, on mene uzmem neki Nikon D40, D40X, više ne mogu setiti šta je. Tako si zašao u Nikon. Tako sam zašao i on kaže, uzmi to, ja mogu ti daje moje objektive, pa da probaš ovako, probaš onako. Ja naravno kupim i krenem sa njime. Sad samo da bude jasno ko ja zvao Peđu Vučkovića, znaš, što je onako... Ja ga znam iz neke 10. priče. Peđa Vučković, sad je možda neki ljudi, vjerojatno dosta ljudi zna. Red Bull fotograf, da, i svašta još nešto i tu. I sad ga možda više ljudi znaju u Srbiji po knjigama i u Crnoj Gori koja izbacuje Srbije i Crna Gora iz drugačije perspektive i to mu ide fantastično. Ali on u tom momentu jedan od 18 Red Bullovih fotografa za ceo svet i ja ono ne kapiram koju sreću imam da čoveka znam kao već 10 godina iz potpuno privatne priče. Aha, nevezano za fotografiju. Nevezano uopšte za fotografiju, da, zovem ga kao drugara, kao ima nešto da mi savjetuješ. I onda čim sam zagazio taj svet ja skapiram kakvu sam sreću imao. I onda smo imali ono crash course intenzivni šta i kako raditi. On me onako jako fino uhvatio, smo se i dugo znali u tom momentu, pa mi je se onako postavio kao mentor. Znači on te obučavao u početku? Pa da, svašta me naučio, ali nije mi nikad davao gotova rešenja, nego neke male tajne samog zanata je onako čuvao za sebe, ali taman dovoljno da se ja zainteresujem da krenem, da kopam kako se to kako se to radi. I onda normalno sad kad vidim fotku, sad znam odmah šta je rađeno, ali tad nisam imao pojma. I sećam se ono, googlam Dramatic Sky tutorial Photoshop, kako čovek ovo dobio. On pošalja neke vanserijske fotke, nemaš ideju kako je poslao. Ti sad kad vidiš na kom sam ja nivou bio, na kom je on bio, to nije realno da ti sad kao porediš, pitaš ili šta već. Ali imao je stvarno fantastično strpljenje, jer sam ja postavljao ultra glupa pitanja. Znaš, mislim, kao i svaki ono početnik. I nalazio je vremena. I onda je u tom momentu kad smo mi krenuli, Facebook mislim da je tek počeo. Ako je uopšte i počeo. 6, 7, 8. Jeste, jer naša komunikacija je bila mailovima. Kad je on, ne znam, u Pekingu, negde na nekom vulkanu, ovako, onako, on meni pošalje 2-3 slike, kao nemoj nikom da pričaš, objavljuješ, znaš, kako ti se čini? Ja ono šta, kako mi se čini držao svemira, znaš, mislim, ono, slika čovjeka kako skače u vulkan, znaš, ja slikam crkvu Svetog Marka, izgorela. Mislim, ono, kao nema šta. I ovej, i tako malo po malo, znaš, vrlo brzo ja skapiram da mi taj aparat nije odgovarajući i promenim, uzmem neki Nikon D90, na njemu sam se zadržao duže vremena. Dobro, to je bila ako krop mašina. Da, već je solidna krop mašina, zapravo najbolja krop mašina koju je Nikon do tad izbacio, a da nije u onoj profi seriji bila D200-300 ili tako nešto, nego da svi mogu da priušte. I dobijem neki kit objektiv, mislim 18-105, i ja sam se s time jako zabavljao, uzeo sam neke bliceve, pa probao da kopiram šta je on radio i tu kroz to kopiranje kao si naučio gde šta i kako, znaš, išao sam njim par stvari, fotkao, video, asistirao. Znači vodio te nekaj na neko fotkanje? Jeste, ono što je bilo ovde, što je bilo moguće izvodljivo da me vodi, jer ja objektivno smetam tu, znaš, nemam ja tu šta da radim. On mi kaže, evo drži stativ, ja sav ponosan kao da radim ono mega stvar, znaš, ali dobro, nešto ću mu pomoći, videti ovako, onako i to je to. U tom momentu pričali smo i pre emisije, oprema je jako skupa, nije kao danas da ti odeš sa 2000 evra, izađeš prepun gepek svega i svačega. Da, nisam mogu jednu stvar od opremu uzmeš za 2000 evra maraka, čega god. Ti tad sa 2 soma izađeš, jedna glava, jedan stativ, možda 2 modifikatora i tu si već napet, znaš, već je to onako problematična priča. Sad sa 2 soma studio možda napraviš, mislim. Jest, Kinezi su sad bili jako, jako nekvalitetni i prosto nije bilo ideje da ih kupuješ za ikakav rad, a ne sad za eksperiment. A sa druge strane, ono što sam rekao na početku, klinci sa 19-20 danas nađu neki posao, odrade neku digitalicu, imaju drugara, otvorio kiosk hrane, ajmo fotkamo nešto, daće nam 30, 40, 50 evra, nebitno. Tad ne postoji posao tog tipa. Nema ga. Neko ko radi stokić ili tako nešto, ali prosto drugačiji su klijenti, drugačije su merila kvaliteta, digitala ne postoji, to tržište ne postoji i prosto para nema. Znači jedini način da vas neko vidi jeste neka izložba, neki forum. Na forumu vam često neko i drpi sliku, pa ako imate sreće možda tužite, uzmete neke pare i to je ono... Prosto nemaš izbora. Da, sad skroz je igrica obrnula. Sad je igrica skroz, sad je igrica, svi prave fotke, kvalitet otišao dole, kvantitet gore i jako često i veći problem od dostupnosti opreme i broja fotografa jeste neznanje koje klijenti imaju, zato što su klijenti sve mlađi i mlađi i sa sve manje i manje iskustva. Imaju oni neku kreativu, ali kvalitet onako, zapravo se taj kvalitet završava na mobilnom telefonu. I to često ume da bude problem i nama koji smo počeli ranije je bio veliki problem da se prebacimo na to da je danas merilo kako to izgleda na telefonu, a ne kako izgleda na monitoru od 3 inča. Da, ili nekom printu ili čemu god. Tako je. E sad, dobra stvar toga je što su mladi ljudi doneli kreativu, a ranije si ti imao jako mali broj starih, iskusnih, obrazovanih marketara koji su imali tu kreativu. Tako da je to sad ono kao napravilo, imaš posla za svakog, spustio se kvalitet, ali opet svako može da radi, svako može napravi pare, pa sad ako ranije nije moglo 20 fotografa da iskaže svoje znanje, a danas može, od tih 20 nastaće 2-3 vrhunska, onda smo svi kao da kažeš u nekom plusu. Tako da je to jedna priča koja onako u tržištu promenila se na bolje i na gore istovremeno. Da, ima i svoje dobre i loše strane. Jeste. Onda je verovatno i taj sam vrh kvaliteta isto otišao gore. Finansijski otišao dole. Znaš, zato što se kao... Naplativosti. Naplativosti, taj vrh je otišao na dole, ali s druge strane povećao se broj puta koliko to vrhunsko može da se uradi. naš posao recimo u muzici je bio plaćen 3 do 4 puta više ranije. Kad kažeš u muzici i fotkanje koncerata. Tako je, bio je 3-4 puta plaćen više ranije, a sada je plaćen 3-4 puta manje, ali vas angažuju 3-4 puta više. Pa sad finansijski ti izađeš na kraju isto, samo si radio par sati više. Ali ako gledaš sa finansijske strane, kao ok, tu se nešto poravna. Tako da sad nekom odgovara to, nekom ne. Za moj model poslovanja meni to super. Znaš, to više, znaš, to bolje. Ja ne volim da imam ono kao jednu šljaku i da tu se naplate neke ono velike pare i kao posle 3 nedelje ne radimo ništa. To mi je katastrofa. Znaš, to su, mislim da su, nadam se da su ljudi u koroni skapirali da kao ne treba da imaš jednu vatru veliku koja gori, nego više malih vatrica, pa da se to ne ugasi skroz. U kom smislu? Održivije ili šta? Pa održivije. Ako ti sad se baviš videom, fotom, ako se baviš sa različitim pravcima toga, neće sve stati. Nama je muzika stala. Ko se bavio hranom pre korone i za vreme korone, to je nije osetio koronu. Porastao mu posao puta 5. Jer su prvo od njega zvali. A mi se nismo bavili toliko hranom pred koronu i kao, brate, šta sad? Odjednom snalazi se, fotka i tamo nešto, ono, ne znam, neke pileće batake, šta god, ne veru. Fotkam, druže, sve radim, šta god hoćeš, znaš. Tako da je to bio neki period kad smo shvatili svi kako to treba da izgleda, a ja sam shvatio treba posao da okrenem potpuno drugačije. I mislim da smo to nekako i uspeli, malo spontano, malo na mišiće, tako da tu smo gde smo. Otvorit ćemo i temu korone, volio bi da idemo postepeno. Da vidim kako si došao uopšte od tog sad fotkanja iz hobija, fotkanja po koji poslić, kad je došlo otvaranje firme, kad si odlučio kao imam dovoljno posla, to je to, moram da odim da se registrujem na APR-u, imam već neke klijente, i kada je to zvaničeno kao live production. Da. I kako si došao na ideju za ime? Da. Pa ovako, recimo taj drugi Nikon kad smo uzeli, poslije njega je došao jedan treći D700. To je već bila onako ozbiljna mašina, full frame, jeste, da, odličan aparat, mnogo bučan za neke stvari, znaju ljudi koji slušaju. Kad okine, tako je. Na kraju sam ga zbog toga i promenio. Jer mi je za klijenta pravio problem. Fotkali smo predavanja, on, brate, kao ono novčić da ti ispod. Da, jeste, baš onako odsečan je bio. Jeste. To je pravilo problem. Pravilo problem, da. I krene u nekom periodu kao, dosta ljudi je tad fotkalo stok. Jer ako nemaš klijenta, najlakši način da pokušaš nešto da zaradiš je stok. Ne treba ti previše ulaganja, treba ti neka kreativa, pa koliko uspeš da se prodaš. Ja se nisam prodao uopšte. Ali sam se svojski trudio, okačio broj fotki, posle mi jedan druga rekao koji je ono, ne znam koliko puta uspešniji od mene, kao ti imaš toliko i toliko fotki na stoku, koliko zarađuješ? I ja rekao, ne znam, mislim nešto smešno bilo, 34 evra. I on kao, pa nije realno, daj da vidim fotki. I on kao, ma ti je ovo katastrofa, ono, sredio, obradio. Ja sam skroz mašio neki fazon, jer ja sam kopirao tad ono kako sam naučen, taj period sa Peđom. Taj moment fotografije nije stok tržište. A šta si više išao na ono grublji edit sa clarity-om, sa HDR-om? Tako je, znaš, ono malo da to se iskoči. Dobro, to je Peđi za sportsku izgleda. To je tamo super, ali za stok nikom ne treba žena koja izgleda kao da je koža od drveta, znaš. Svi smo i pametni i sujetni, tako je. Znači, to je ono, vibrance na maks. Ja sam bio clarity. To, svi smo prošli. Tako da kao u tom nekom fotkanju stoka, neuspešnom, to se razvlačilo onako par godina, jer kako ti kažem, ja sam onako i zaposlio, imao sam posao, jako fina primanja i nije mi sad bilo, nisam bio gladan da ja sad moram da se prilagođavam, izmišljam, jurim. I u nekom momentu se desi da me jedan od sadašnjih kumova pozove kao, ajde imam nešto na Beer Festu, a posle toga ima i na Exitu da se radi i da nastavimo dalje kao tim putem. Ja krenem i kao, eto, tako upadnem. Tako si upao u koncerte potpuno. Tako sam potpuno neplaniran upao u muziku, a paralelno sa tim, možda je pitanje nedelje, uđem kod Slavice Skvajar na NLP institutu da fotografišem jedno predavanje, pa 2 predavanja mesečno, pa fast forward 3 predavanja nedeljno. I jako brzo. Znači, neki godinu i po dana se to kao eskalira i ono u jednom momentu kaže, kao, slušaj Ivane, ja ne mogu više da te plaćam na crno, jer ovo nije realno. Mislim, moram ja kao da to ne mogu iz svog džepa otvoriti firmu. I ja kao, dobro, šta, odem, otvorit ću ja paušal, ali kao trebalo bi da, pa kao treba mi platiš sad više, kao ja imam troškove, znaš. Kaže, ne pada mi na pamet. To su tvoji troškovi, nisu moji, znaš. Ja se smorio, kao sad jednom tu neke pare treba i da potrošim, a kao isto mi je, znaš. Međutim, vrlo brzo sam shvatio kako to ide. I kao svi kreativni ljudi u ovoj našoj branši koji svom imenu, prezimenu ili nadimku dodaju ono fotografi, images, production ili medija i ja sam odmah uleteo ono Ivan Miladinović fotografima. To je bilo ime firme zvanično. Tako, to niko nema. I vrtelo se to neko vreme. Međutim, broj tih predavanja je porastao. Porasli su i neki sitni eventi sa strane. Krenulo se dešava ono polako. Krenulo je polako to da se vrti i mi uzmemo tipa još neka 2 live coachinga da radimo, Sini Šubovića i Anu Ranković. I oni su imali nešto jednom, 2 put mesečno i ja prosto dođem u situaciju da više ne mogu sam to da postignem. A igrom slučaja na ulici, dok sam bio, zove me drugar, bivši saigrač iz Vukova Beograd i kaže, ja sam nešto vidio, ti fotkaš, nešto ja hoću uzmem para, dajem otkaz u firmi, šta mi ti tu savjetuješ? Ja ga prevarim da uzme Nikon. Isto ko što si ti bio prevaren. Tako je, ja ga prevarim odmah da uzme Nikon i mi počnemo tu ono da se... Znaš, koji objektiv kao, pa uzmi ovo kao što ja nemam. Pa nismo tako išli, imao sam ja ono kompletno tu priču, ali smo se snalazili ovako u početku, on širinu, ja telac, obrnuto, kako god. I sad on kad je došao, meni je glupo da on negde kaže kao, Ivan Miladinović fotografi, znaš, mislim, ko si ti, koji si ti identitet, šta si ti, znaš, mislim. A ja par godina pre toga, kad sam se uselio u stan, Wi-Fi mrežu nazvao live production, jer sam ja hteo da se bavim live streamom. Ne znam kako, ne znam odakle više se... Jesam 2 moped trke celu noć i to je to. Kupio kameru, sve kao, bit će to mega biznis, ali nema ništa od toga. Koje mopedovi? Tomo strke? Tomo strke, mi smo im bili oficijalni prvih par godina. Na Adihui tamo. Ja sam bio na jednoj trci sa burazirom, trka automatika, znači to je 2 sata istog zvuka. To ti MotoGP za siromašne. Ali 2 sata... I nema drugi zvuk, samo to. To je to. I onda su imali su na Adihui, na Autokomercu i onda su napravili turu po Srbiji, ne znam, Jagodina, Kraljevo. To se radio live stream? Ne, radili smo live stream samo na Adihui. Mislim 2 puta. I ja sam... To je to od live streama i to neplanski. Ali ja kao, bro, to ajde, kao mi live production ostalo mi kažem, ajde ja da stavim, odem u APR, promenim ja ime. Kažem, bole, od danas smo ono live production. I tako je nastalo ni iz čega, ni sa čim ono vezano konkretno što smo posle radili. Nikad nam nije palo na pamet da radimo live stream, da se bavimo nešto kao time. Davali smo tu kameru da ona to radi, ali nismo se mi posle toga bavili. Jesi imao upita, je li nešto da su ljudi mešali kao radite live stream? Ne. Najveći problem je bio kucaš na Google live stream, izađu ti Amerikanci koji rade live stream. Znaš, kucaš live production i... Eto te u Americi, znači, i onda dok smo taj SEO optimizovali neko vreme dok nam je sajt bio bitan, sad nam je sajt on under construction 3. godinu. Nebitno, nebitno. Znaš, tako da, mislim, kažu ljudi da je bitno, ja i dalje do posla nikome nikad preko sajta nije našao, ali su mi klijenti drugačiji. Da, druga stvar. Da, ti si sad kao negde nekakvo ime u industriji, sad kao, ko ću da mi radi, pa sad imam osobu A, B ili C. I zovu nas troje za neki posao, pa ko je slobodan dobit će, ili će prvi dobiti ili neko od troje i to je to, znaš, nema tu više ni ponuda nego ko se prvi javio, znaš, to bukvalno tako izgleda, ne znam, za neke koncerte nekad zovu Marka, Marko se ne javi negde, zovu mene. Kad kažeš Marko, misliš na Edge-a. Ili obrnuto, znaš, ili Benny-a, ne znam, znaš, Benny i Bobojice su bili kod tebe, pa ljudi koji prate znaju. Benny nije bio. Benny nije bio Edge. Što sam mislio da je bio Benny? Benny je, koliko ja znam, nešto putovo je preko, pa se vraća, pa tamo. Aj pa dobro, ako bude, onda znaš, zovu kao tako neke... Moram da kompletiram celu koncertnu industriju. tu priču i zovu jednu, drugu, treće, pa kao bukvalno te angažuju ko se prvi javio i to je to. Ne žele ljudi da se bave ono... Nije tebi tu sajt presudan. Tako je, znaš, i onda eto, to je tako ostalo i vrlo brzo smo mi proširili tu neku priču, jer sam ja imao klijente koji su iz Love Festa, što ima jednu posebno interesantnu priču, doćemo i do nje, verovatno, ali to su ljudi koji drže kafeteriju. Ovaj lanac koji je, ne možeš se okreneš da ne popiješ njihovu kafu, znaš, dobro. I ja im ponudim neku sumanutu priču da mi za neke jako male pare njima fotkamo 15 puta mesečno u nekom vremenskom intervalu, sa idejom da taj iznos pokrije meni troškove firmice i nešto ka tom mom, ajde kažemo, saradniku, neki mesečni fee, da će on kao, eto, biti, da kažem, moja prva opcija. Iako nikad zvanično nije bio zaposlen, ali da kažem, svugde idemo zajedno. I to krene i onda vrlo brzo skapiramo da se to duplira sa drugim poslovima. Ne možeš ti sad da kontrolišaš kada će tebe neko da pozove. Lepo što si ti prodao, ali, znaš... Da, mislim, 15 puta izaći za neku relativno malu cifru. Nisu oni to uspeli da iskoriste više od 12, 10, 12. To je svaki drugi i treći. Pa da, ali ne mora to da bude. Znaš kako je to izgledalo? Ja sam ponudio po aktivaciji. Aktivacija traje 4 sata. Možeš da ih spajaš. Sad ja ti trebam u Novom Sadu. Novi Sad potroši 7 sati, 2 aktivacije. Aha, znači 15 time slotova nekih si im davao. Recimo, 15 time slotova po 4 sata i ti sad možda ih iskoristiš 7 dana, po 8 sati. Možda iskoristiš, ne znam, radili smo fotkanje u Nišu, pojede 3. Znaš, tako da, dobra stvar je bila što su oni imali svugde po Srbiji te... To je bio period, vjerojatno, kad su oni krenuli da rastu. Tako je, i onda, znaš, daj promoviš i Niš, daj promoviš i Novi Sad, jednom, dva put, ovako, onako. I stvarno smo fino radili, znaš, dok se nekako ta vrsta fotografije nije kod njih zasitila i onda su malo promenili ekipu da prosto druge oči to vide i što je ono potpuno normalno i okej i mi to nekako nismo ni sujetno ni prihvatili. Jer smo i dalje nekako radili i taj Love Fest njihovi. Nekako je homogena ekipa bila i dalje nam to nekako... Da, kafeterija i Love Fest su ista firma. Jeste, da. Mislim, nisu ista firma, ali ista ekipa da to vuče i onda si ti nekako uvek tu u nekoj, da kažem, nekim prijateljskim pričama. Više ti je stalo da to lepo uradiš nego što zapravo taj posao traži. I negde krajem te godine, mislim da je 2018. u pitanju, smo skapirali da bi nam možda trebao još neko. Ali to je veliki problem u poslu tipa ovoga. Moraš da imaš čoveka, moraš da imaš višak posla za čoveka koga nemaš, ako hoćeš da ga uzmeš. Mi smo uzeli još jednu, da kažem, devojku koja je radila sa nama, a da bukvalno nismo imali posla da prelijemo na nju, nego smo uzeli za svaki slučaj, ako se desi. To je bila loša odluka ili? Pa bila je dobra, jer smo shvatili, ja sam shvatio da mogu da tražim više posla drugog, da može da se pokrije ovako ili onako. Ali isto tako sam shvatio koliko ne znam u momentu kada posla nije bilo, ne pričam o koroni, nego ovako, i ti sad moraš da platiš taj neki fee koji si im obećao, a morao si... A imali su neku zagarantovanu cifru? Imali su neku, da, zagarantovanu kao cifricu, da mi prosto budu prva opcija, da pristaju uvek prvo na moj poziv i to. Nikad im nije na neki način bilo zabranjeno da rade sami, znaš, kao što je neki klasičan radni odnos što bi bio, ali iako ja to sujetno nisam, kao žele se desi. Ali mogli su da nađu neku svoju šljakicu pa kao da se to odradi ovako, onako. Nisu, nego smo eto kao bili neka ekipica kojima ja dam nešto, oni meni nešto za taj novac kao podrazumevano odrade i onda posle preko toga da vidimo kako možemo da podelimo taj višak. I onda je bio problem kao kad ti se desi mesec gde ti nemaš posla za te ljude, imaš neki trošak, imaš trošak firme, a kapiraš kao da to sam možeš da odradiš i te pare ti ostanu. A ovako nemaš ništa. I onda je to problem. I onda sam shvatio da moram mnogo više posla da imam i otprilike je to puta 3 da bi to imalo smisla i onda shvatiš mnoge priče koje si slušao okolo, da neko kad radi s tobom treba zaradi za tebe, za sebe i za firmu, jer su to 3 odvojene entiteta u biznisu. Znači ti koji si napravio firmu da bi ona pravila novac za tebe, moraš da platiš preko toga i troškove firme i moraš da platiš neko ko radi za tebe. I onda vidiš da kao ta, aha, ok, to treba da izgleda potpuno drugačije. Tako da to je neki moment gde smo zapravo počeli da rastemo, iako još nismo razumeli nikako. Znaš, u poslovnom smislu nismo razumeli kako ćemo da rastemo, ali smo samo grebali za posao. Je li to onda računica da ti ako radnika, ne znam, za ceo dan na festivalu platiš, daću okrugli primjer, 100 evra, ti klijentu to moraš naplatiš 300. Pa to je uvek, znaš, to je tako. Znači puta 2,5, 3 tam maraža da bude. Pa vidi, šareno je, znaš, nekad je to fiksno, ok, ali nekad je to fiksno, nekad platiš nekog manje, nekad platiš nekog više, ali prosto moraš imati maržu. Ti kad odeš u prodavnicu, Coca-Colu platiš po nekoj ceni, jer u toj Coca-Coli stoji market, stoji proizvođač, stoji transport, stoji proizvodnja, stoje radnici koji su to uradili, stoji franšiza plaćena i tek na kraju stoje sirovine. Ta Coca-Cola od 150 dinara verovatno košta 30. Znaš, i to je prosto poslovni model na kome se sve zasniva, na kome sve funkcioniš. To je to. Ja sam isto u sadašnjoj mojoj u sadašnjem mom konceptu isto ja sebe u Excelu vodim kao nekog ko je radio. Ja ne mogu sebe naplatim puta 3. Nije realno. Onda od čega ću, ako isplatim sebi taj novac, od čega ću platim porez državi na kraju godine? Falić. Znaš, tako da to je jedan onako drugi segment u koji smo mi iskočili, u koji mislim da niko kod nas nije uradio, jer kod nas i dalje ljudi prodaju sebe kao ime i prezime, što je dobro i to je možda lagan način da uzmete neki veći novac, ali isto tako vi ste tu 31 dan mesečno i to je maksimum. Pri čemu ne možete da fotkate 31 dan, ili imaš vremena za postprodukciju, podeli ga na 2, znači 15 radnih dana. Da, 15 fotkama da odradiš. Tako, i ja sam hteo da to bude mnogo više, da to bude 45, 50, 60. Znači ti ste masovnost. Tako je, ja, da. I danas je meni želja da ja, mislim, ja stvarno ne želim da idem van Srbije sa nekim svojim, ludilima, da imam neku svetsku slavu, to me ne zainteresuje. Svima ostalima, kao Benny i Edge u toj muzici, baš uvijek ih, podržavam da uzmu ta tržišta koja žele. Edge, mislim da je tu sigurno najdalje otišao. Ali meni je sve što postoje u ovoj zemlji za moj biznis više nego dovoljno, jer posla stvarno ima za sve ljude koji rade i to prosto neki ljudi trebaju da shvate. I meni je nekako sledeći korak da ja imam, ajde kažemo, neki live production Niš, live production Novi Sad i da pokrivamo prosto te stvari. Onda polako, malo po malo se razviju neke saradnje sa ljudima koji su tu u lokalima, pa da vidi šta je, jer ja ne mogu da prihvatim posao u Nišu jer je to plus 100 samo na transport. Da ne kažem vreme, na ovo, na ono. I to nekom ne odgovara. Ali ako imam ja 3 čoveka u Nišu koji će raditi sutra neki posao, ja mogu da kažem klijentu, ok, ja mogu da ti radim ovo u Nišu po istoj ceni kao u Beogradu. I onda on kaže, ok, meni se to isplati. Možda nema plus putne troškove da plati cijelu ekipu, smeštaj prevoz i sve ostalo. Tako je, recimo da sam to imao u tom momentu kad sam radio s kafeterijom sa Nišom, ja bi otišao kod njih kao ljudi, u Nišu vište nemate ovaj trošak, oni bi možda fotkali 3 puta dnevno, 3 puta mesečno. Ja bi u tom poslu bi spržili te aktivacije, rekli po nama ovo možda nije dovoljno, aj vidimo dalje. Ali ja to tad nisam razumeo, tako da sad razumem, pa sad guram u tom pravcu. Znači, samo malo logistika kad se presloži. Malo logistika, malo iskustvo, puno grešaka i to je to, uglavnom grešaka više nego drugih stvari. Koje su to još sve greške bile u poslovanju? Jer kao nije poprilično, ne poprilično teško, nego jeste i teško izgraditi biznis od fotografije, ali nemaš ni neki poslovni model na koji možeš se ugledaš kod nas, bar ili se meni tako čini. Nemaš ga zato što... Znaš, otvori restoran pa ćeš možda da odradiš da izučiš 100 restorana uspešnih, neuspešnih, šta ćeš ovde? Poslovni model kod nas se odnosi na redakcije. I to je koncept koji je kod nas jedini poznat i funkcioniše. Ali to je posao gde vam je neko na raspolaganju 8 sati, pa šta se desi? A mi smo u poslu gde moje vreme ekskluzivno ne zavisi od mene, već od želje nekoga koji je tamo rešio da održi svoj event. Peđa je imao u jako bliskoj porodici smrtni slučaj tokom jednog jako velikog eventa. Druže, to radiš, ne znam gde je bio, mislim Dubaj i Abu Dhabi. Radiš, to je to. Sedneš verovatno negde, isplačeš se, dan, dva, četvrtog se vraćaš kući. Da. Neće da stane 200-300 miliona investicija zbog tebe. Znaš, a kamoli da staje sad nešto na drugom mestu. I to je prosto, vi kad radite s korporacijom, oni uglavnom, ok, imaju ljudi razumevanja za neke teže stvari, ali to je taj stav. I taj stav i taj odnos prema poslu sam ja od njega i preuzeo. Znači, sam i kad smo se dogovorili, druže, to će se desiti. Ne interesuje me potencijalni plus na poslu koji će doći. I da bi se manje nervirao, ja sam posao širio tako da imam druge ljude koji to mogu da preuzmu, da odrade, a ja da garantujem kvalitet, konstantnost posla i svašta nešto. I onda je jedan od prvih koraka u tom smeru bio da kupim identičnu opremu. Jer to je nešto prvo što te razdvaja ovde. Tako da smo uvek imali tri praktično ista seta opreme. Dva ili tri, ne mogu setiti sad bole, već mislim da ima u jednom momentu onda svoj aparat, ali imali smo tako nešto, pa smo posle uzeli, ne znam, 3D 850-ice, pa sad ne znam, Z klasu i tako nešto, i od stakala prosečno šta već da imaš ono 14 do 200 što završava sve, i tu nam je neko vreme falilo nešto, ovako onako, ali možemo savršeno da odradimo svaki, jer ti znaš ko šta može, ko šta s čime ume da uradi, tako distribuiraš opremu. I to je to, znaš, tako da ono... A kako si uspeo da garantuješ kvalitet, pogotovo ono u početku, svaki fotograf je različit. Pa jeste, moji su bili isti. Moji su bili isti, ali nisu znali ništa. Ti si kod početka. Tako je. Bole kad je došao, Boško je jako, da kažem, malo znao. Tijana posle kad je došla nije znala ništa. Ali smo jako brzo ušli u što si onda ti kad nekog učiš da radi kao što ti radiš, neki to i pogrešno, ali on radi isto. I ja sam samo imao jednu kao ono molbu, želju, zahtev, kako god, razviće se vaš stil, to je prirodno, ali mi prodajemo ovo. Jer ljudi i dalje mene u tom momentu zovu zbog mog pristupa, stila, ovoga, onoga, i tome se ravnamo. Danas je potpuno druga situacija, ne znam. Tijana izlasla u nekog lika koji ima fantastično oko, i za edit, i za beauty, i jako često, sad će likuje kad čuje ovo, jako često se meni njeno dopadne više nego moje. Sad često vidim da mogu njeno možda bolje i da prodam. Znaš, tako se češće i konsultujemo oko nekih stvari nego što smo to ranije radili. Ranije smo bili ko rogovi u vreći. Ali sad prosto funkcionišemo malo drugačije što se toga tiče, pa sad možda se nešto planira za budući neke poslovi i tako. A Bole je super bio jer je on se prebacio na dokumentarnu fotografiju i počeo je da fotografiše street i tako te stvari, što je nama bilo urnebesno smešno, nema kao to dosadan vid fotografije, ali on, čovek ode, zatvori se u romsko nasilje i napravi neku fantastičnu priču. Prvo, ja to ne bi video, drugo, ne bi imao živaca i tako to. I onda ti sad kad pogledaš... Da, njema je to kliknuo. Tako je, pa ga malo objave, ne znam, u National Geographicu, pa onda izbaci neke fotke... neka magla tamo, mislim, oko Marine Dorćoli. Ja ne znam kako je uradio, znaš. Ali on, čovjek čekiću, dolazio 10 puta naš. Tako da, znaš, recimo super stvar kod njega je bilo što je nekako uvijek bio neutralan u editu, u svemu tome, ali je bio mega pouzdan. Znaš, i nije bio ono ludi naučnik. Tijana imala taj moment da je ono petarda, ali ova je bio ono solid, znaš, kod cigla, gde ga staviš, šta radiš, kako radiš, to će biti ispoštovano maksimum, i to je ono što klijenti najviše vole, znaš. Znači, pominjao sam ti kad smo se videli, ono, klijent će istolerisati niži kvalitet ako si mu rešio druge probleme. Naprimer? Mi smo posao digli na tome, ja konkretno na tome što sam dolazio sat vremena ranije. Jer vrlo jednostavno, organizuje se event, imaš, ne znam, catering, hostese, ozvučenje, muziku, tonce, ove ljude što sređuju, da li stolice, da li je nešto, znaš, imaš dosta, to je brod ludaka. I samo mu fali da se bavi fotografom, da li je došao na 10 minuta, kao on je došao na vreme, ali on već ono, gori mu kosa, da li si ti, da li stižeš, da li ovo, da li ono, jer njega verovatno pritiska opet neko. I onda sam ja skapirao, kao dođem sat vremena ranije, javim se, on se o meni više ne brine. I ti ljudi krenu tako da me zovu, krenu tako da me preporučuju. Ja skapiram, kao nije kvalitet, kvalitet je dovoljan da ga ti ispoštuješ, da bude u toj nekoj formi koja će klijenta zadovoljiti, jer mi fotografi jako često imamo, i verujem sve profesije, mi vidimo svoje greške i nama je sad to da nabijemo na maksimum, a onaj ko se time ne bavi ne vidi pola toga. E, tu polovinu treba da odstraniš i da radiš u tom kvalitetu da ti je klijent rekao meni je ovo super, kraj. Znači, ne treba, znači najgora stvar kad ti kaže meni je ovo super, ti sledeći put udariš još bolje. Znači, to je najgora stvar. Samo je tačke gledaš, jel ti super? Odlično, ne menjamo. Znači, to je tako. Ako tražiš ono, jel može bolje, ili mi tražiš neki uzorak, kao ja hoću da to vidi kako ovaj radi. Nije problem, ja mogu ti kažem umemo, ne umemo. Ali sa strane posla, ono što tebe zadovoljava, to je moj cilj. Znaš, jer mi smo ono stalno u nekom ono, ajde da kažem takmičenju, dotaći ćemo se i tog momenta, ali to je suština nekada, da napraviš nešto što je klijentu prihvatljivo i, kažem, Boško je bio super jer je nekako fantastično to poštao. Tijana nije imala strpljenja, njeno je uvek moralo da izgleda bolje, da jače, ono stalno, nemoj toliko dobro, spusti ga malo, znaš. Znači, kreativcima je to teško. Pa jeste, ona je baš kreativac. Mi smo, Boško i ja smo bili šljakeri, ono, sigurica 100%, a ona, ajde ovo. I sad, teško je to nekako spustiti, znaš. Kako u editu da se zaustavim? Pa lepo. Ja vidim neku tačku. Imamo šablon, ja kažem, mora to tako da izgleda. Zašto? Možda nešto njeno ne može da uradi Boško. Ili ono što uradi Boško, što vidi. Ne možemo, vidimo mi. Znači, Bola ima fantastično oko za street. Vidi ga bolje nego ja. Sad on kad ispostavi svojih 20 fotki nečega, nas dvoje to ne možemo da ispratimo. Znači, onda mora neki balans da se ustanovi. I onda sam ja to rešavao tako što na loše lokacije pošaljem njega, na dobre pošaljem sebe i nju. I onda je to neki balans. Jer ako pošaljem... Smislo, on je bolje oko pa će da izvuči tu. Izvući će, tako je. Ako pošaljem njega na dobro, mi ne ličimo ni na šta. Znači, to je onda to. Tako da smo se nekako tako provlačili u svemu. Znaš, uvek su to bile neke, dosta stvari ja i njima nisam ni pričao, na primjer, za to. Kad radimo koncert, ko će gde da bude, znaš, ne znam, nekom dam bolju poziciju jer lošije fotka i znam da ne može da ga promaši, znaš, to je to, znaš. A onda se ovaj što je bolji, kao bolje to radi živcira, kao desi me, stavi u ovaj kanal, pa stavio, snima zašto. Znači, ti si tu podosta onako kalkulisao. Pa moraš. Znaš, to ti je stalno, si ti u nekom obdaništu i baviš se sa ljudima oko sebe, znaš, a kad ti je to mala firma, ti se baviš i sa privatnim problemima, znaš, to postaju i tvoji problemi, znaš, pogotovo u ovom poslu gde tvoja kreativnost zavisi od tvog raspoloženja. Znači, ja sad moram žongliram s tom, da budem dobar s tobom, da sve moguće stvari, ono se tu dešava i to onda logično i preraste u neko poslovno drugarstvo. Znaš, da vi ostanete dobri, oni ne rade sad kod mene, ali... imaju neke svoje priče, ali radimo nisu zaposleni kod mene, ali radimo i dalje zajedno dosta, sarađujemo. I sad je to drugi nivo odnosa. Sad smo na onom čistom poslovnom odnosu, hoćeš toliko i toliko para, nećeš, hvala, doviđenja, idemo dalje. I ja sam im uvek rekao kao vi ste prva opcija koju ću ja ponuditi, jer tačno znam koliko možete. I to mi je ono reper. I onda se to uključilo još jedno, dvoje, troje ljudi. Tako da je ta sada ekipa porasla na minimum 5 koji su tu, a najviše 18 do 20 koliko radimo recimo za Beogradski maraton. Evo sad radimo nekako. 18 ljudi na maratonu. 18 ljudi smo radili na maratonu. Toliko ljudi su nam bili kao spoljni saradnici u fotografiji, isključivo. Kako nađeš 18 ljudi, kako iskenulaš 18 ljudi i kako da, ajde, lako je. Nije lako, ali da kažemo, odnosno na 18 ljudi, lako je da ti ukalupiš 3 ljudi. Kako ukalupiš 18 ljudi da su svi dovoljno dobri? Kalupiš u pozicijama. Gde će, ko će, šta da radi. Nekom dam, aj kad je maraton, nekom dam pravac. A ne možeš ga omašiti, ne možeš biti, znaš, retardiran. Ali nekom dam kosku da ima 3 lokacije i znam da taj neko može to da odradi. A sad, odakle toliki ljudi, pa kao u tome si... od 2008. od kako sam ušao na dizajn zonu čuveno i skupljaš ovoga, onoga. Ovo si visio na zoni? Kako nisam, svi smo. Neki ljudi koji su tad na zoni gledali mene s visine, jer sam neko ko ne zna ništa, sad rade za mene, ja im dajem posao, znaš, mislim, bez ikakve trunke sujete kao i to, ali, znaš, kao prosto skupi se, znaš. Drugo, mnogo novih ljudi se pojavljuje i onda ti imaš neki izbor. Stvarno, ko šta radi, oprema je relativno jeftina, ja i dalje imam nekoliko kompleta opreme, tako da ih distribuiram šta i kome treba. Nekad neko ima recimo, ne znam, 70-200 F4. Ja mu kažem, ok, ne treba mi to, daću ti ja 2.8 i koje telo imaš, on kaže crop, ok, ne, fotkat ćeš mojim full frame-om, znam zašto i ćao. I to je to, znaš, sad... Evo sad sam imao neki posao pre neki dan, samo sam ponosio 70-200 za jednu poziciju i aparat i meni je bio bitno samo jedan kadar da se štekće tu, ono, soma fotke, soma i 400 čovjeka predao, znaš, meni je odatle trebalo 30, dobio sam tih 30, kraj priče, ne, sad ja tu nešto da ulazim u dubiozu. A recimo, eto, Tijana i ja smo radili, ono, što se kaže, haslovali okolo. Leteće, da. Da, tako da to su sad neke ono situacije u poslu koje ti stalno srećeš, rešavaš, što je veći broj ljudi, manje se baviš sujetom, više se baviš kvalitetom, što je manji broj ljudi, odmah sujeta, ego, pakuj, ovako, onako i gledaš da to pretvoriš u neko druženje, jer kroz to će se svi upoznati, znaš, i onda... Svaki umetnik je veliki egoista, ne postoji onaj koji nije, i pomiriti ego više ljudi možeš samo kroz nekakav team building, tako da je nama svako fotkanje neki team building. Radili smo pre 4-5 dana korpo neki događaj u Hajatu, meni su ljudi rekli kao ovo je najbolji team building na koji si nas vodim, znači mi smo se proveli, ne veruješ, na 6 nas je radilo. A u kom smislu se proveli ako sve vreme fotkate? Takav događaj je bio, tako se sklopilo sve, da smo se nekako, i ekipica je bila dobra, ja sam tamo išao, nisam fotkao, išao sam kao, da kažem, supervizor tima, što je nešto novo što smo uveli, jer postoje događaj gde nije realno da ja radim svoj posao, jer moram da rešim neki problem na drugom mestu i ja onda moram da odem sa svoje pozicije i tu nastaje kuršlus i tu je jako često veliki problem. I onda prosto moram da to pakujem tako i onda verovatno je to doprinalo tome da tu bude nula stresa. Aha, ti si to na sebe preuzeo, rešavao, oni rade. Ja sam to preuzeo na sebe, kompletno rešavao, oni rade. Jel si žedan? Nije problem, stiže voda. Znači, to je ono cela stvar. Baš onako lab babysitting i stvarno smo se dobro proveli. I on sam skapirao, ok, kao možda je ovo bolji model da ja još podignem prodaju na neki drugi način. A do sada si ti stalno svaki posao i ti fotkaš? Pa uglavnom, jer ja ovaj posao najviše volim, mislim. Nije mi posao, zato se njime na taj način i bavim. I dalje ću da ga radim, ali tamo gde je neki veliki broj ljudi gde se baš eksplicitno ne zahteva da i ja radim, gledat ću da radim ovo. Prosto mislim da lakše može da se dobije taj standard koji pokušavamo da održimo. Koji su tu još benefiti ako ti ne fotkaš? Jel tu možeš neku još komunikaciju s klijentom, odnos da produbiš? Da, da, sa klijentom pogotovo, ali možeš da dođeš do novih klijenata, zavisi od toga kakav je događaj i kakva je tvoja pozicija u događaju. Nekad si prosto ti orijentisan da budeš u produkciji i onda tu nema mrdanja. Nismo imali takvu situaciju, ali znam da to tako može da bude. Nekad su to prijateljski klijenti sa kojima ćeš ti da zablejiš za tim stolom celo veče kao što je sad bilo i onda se tu, znaš, možda napravi neki kontakt, proširi se neka priča, svašta se nešto vidi. Drugo, klijent vidi da ti držiš te konce u rukama, da ti nisi u haosu, da trčiš, da si ti uvek tu na njegov taj poziv, imam problem tamo, ako što ništa, sedi ti tu desi, idem ja da rešim, nazovem te, slušaj, rešio sam sve, ok. I onda, znaš, prosto... Da se vratimo na ono sat vremena pre događaja. Ljudi će platiti da im rešiš problem pre nego kvalitet, ono da dobiju tačka, nema dalje od toga. To je to. Ako žele kvalitet, oni će zvati fotografa koji je ime i prezime u svom domenu i to je to. Kao sad za recimo elektronsku muziku. Po meni svako ko Edge ne pozove je budala. On čovjek ima toliko iskustva trenutno u tome da... Nemaš opciju da ga ne zoveš. Ako ga ne zoveš prvog, nešto tu ne štima. Znaš, prosto mi smo fotkali to u jednom momentu, onda je on kao drastično iskočio, ja sam se okrenuo za muziku, samo pričamo, ja sam se okrenuo ka live-u, ka koncertima, ono, festival, uživo svirka, da kažem, neke vrste, zabavno, narodna, pop, sve što se nudi na tržištu, a on je ostao i podigao tu lesticu u elektronici na viši nivo i onda uhvatio neke izvođače i festivale preko i krenuo to da radi, stvarno to radi sad fantastično i formiraju neki svoj stil, ali kako ti kažem, ti napraviš line-up za neki elektrodogađaj, od 8 ljudi, on je 5 ljudi, verovatno video 4 puta te godine i malte ne se znaju. No da, zna se sa svima. I to je odmah drugi moment, znači on će njega tapne po ramenu i ove će se okrenuti, oni će napraviti fotku kako ti više ne možeš da napraviš, jer kao ti ga ne znaš, neće mi se obradovati. No, on ima lični odnos sa tim izvođačima. Tako je, znaš, i to su sad neke stvari koje su prednosti. Ja stvarno mislim da bi volao da ima tu neku svetsku karijeru i mislim da on ima apsolutno i kvalitet za to. To da, taba on, taba u taj put onako fino. Da, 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 i volao bi da nekako uspe u toj nekoj svojoj misiji. Nije ni on više, ajde da kažemo, klinac, ima i on solidne godine. Ali to onako muški prima. Ja sam se odvikao da radim do 7 ujutru. Ja ne znam kako on može i dalje, ali on... puca od snage čovjeka. Naporan je to tempo, ali kad si u njemu, to ide. Problem je, evo, ja sam stao, ja sad nema trika, jako mi je to teško. Znaš, baš sad kad ja moram do 4, do 5 ujutru, kao druže, nema šanse. Znaš, ali tad kad smo to radili, od 16. 17. kad smo nismo znali, pa smo se znali, to je bilo 3, 4, 5, 6, 7 ujutru. Načinješ sad temu polako. Da, malo. Dolazi. Edge i ti. Da. Vas dvojica sad u studiju, u istom ste prostoru. Da, sad. A niste se voleli. Pa nije, ne mogu kažem, nismo se voleli. Ne, nije da se niste voleli, ali niste se mirisali. Nismo se mirisali. Bili ste konkurencija. Na neki način da, ali to je paradoksalno, mi se nismo borili nikad za istog klijenta. Marka je angažovao izvođač i organizator, mene su angažovali sponzori. Ali smo prosto bili na istim pozicijama i fotografisali smo slične iste kadrove i onda se tu rodila ta potreba ko ima veću pažnju, ko će napraviti bolju fotku. Niste se poznavali? Nismo se poznavali. Ko će napraviti bolju fotku? Ko će, ne znam, ovo uraditi novo, ko će ovo uraditi ovo novo? I to je tako izgledalo. I onda ti provališ na Instagramu da kreće taj ping-pong fotki. Ja uradim nešto, on prekopira. On uradi nešto, ja prekopiram. I to iz događaja u događaj. Mi smo radili tad 3, 4 rejeva sigurno mesečno. Sigurno. Stalno ste se viđali? Stalno smo se mi nekako viđali, sretali ovo. Nismo se javljali jedan drugom. Uopšte, znate obojicu sve. Nismo se nikada upoznali, ali nismo se ni trudili da se upoznamo. Onako, znaš, mislim da smo se izbegavali. Znaš, Marko je tad krenuo da populariše fisheye, ponovo da ga vraća. Sad ja sam malo stariji fotograf od njega i meni je ovo treći ciklus povratka fisheye sad koji se dešava. On je bio tamo negde 2008, 9, 11, 12, pa je nestao. Pa se vratio u tom periodu kad ga je Marko koristio i te selfije što je radio sa monopodom i svašta nešto. Onda je to kao podigao. Njemu on bio užasno zabavan za rad. I onda je on kao bio, ja kao vidi, opet je uradio selfie, znaš, onda ja imam tu optiku odavno, ali ne koristim jer me nervira, znaš, ali kao moraš jer kao vidiš da je to popularno, znaš. Bacio mi lopticu i onda sad ja zezam se sa fisheye, pa ovako, pa onako. I onda smo se tako nekako pratili i onda mi je kasnije rekao, mene užasno, ja sam imao svoj selfie kao ne kao neki trademark, nego kao fotnem sebe za Instagram svoj koji je tad bio moj i privatni i poslovni, fotnem sebe sa nekim kezom negde i to on kaže, užasno me nervirao tvoj kez jer mi izgledalo da se fantastično provodiš, a ja radim do 7. Kaže, to me najviše nerviralo. Rekao, pa dobro, šta da radim. I onda je to tako nekako funkcionisalo godinu, ma skoro... Čekaj, je li to preraslo neki love-hate relationship? Ne znate se, nervirate, ali kakav je odnos bio s obzirom da se niste poznavali? Kako je tebi osjećanje bilo? Nikakav, znaš, kao te nervirate, ali ti je konkurencija kao vidi ovaj pravi bolju fotku od mene, sad ću ja napravim bolju, znaš, ti napraviš bolju, on uradi bolju, ja uradim bolje od ovoga, on uradi bolje od ovoga i stalno, ali pazi, na istom ste događaju, znači rave nije mega koncert od 40.000 ljudi, to je prišao jedan drugom da... Osujetni smo bili, egoisti, katastrofa, znaš, znači ti sad, znaš, misli, super, jer smo mi celu tu priču posle prošli kad smo se upoznali, postali, da kažem, i dobri drugari. I dalje mi imamo taj kompetitivni odnos. Ali dobro, zdravlje. Ali znamo se i potpuno je drugačija sad drugačija priča i taj prostor u zgradi borbe koji imamo je nekako rezultat svega toga i ne boravimo mi tamo zajedno, ne znam, jako malo, ja sam tu 99% vremena, on 1%, ali njegov 1% je kao studio slobodan, večeras u 8-9 nešto fotkam, jeste i biće, znaš, to je to. Tako da to nam je koncept. Nešto smo minimalno opremice na početku zajedno kupili, mislim tipa 300-400 evra, nije to sad ni zajedničko ulaganje, ništa. Tako prosto se desilo, ja sam dugo bio u toj zgradi, znao sam da postoji neka opcija nekih prostora i kao mare, hoćemo da probamo. Ali sad ima priča kako smo došli do odle, koja je zanimljivija. Kako ste na kraju upoznali, šta je tu presudilo, odnosno ko vam je presudio? Radili smo Love Fest i direktorka Love Festa Zlatana je bukirala mene i njega da radimo Love Fest 2017. I stavi nas da budemo cimer. I ajde, mi smo se upoznali, kliknuli smo posle 20 minuta. Kako je bilo to prvo upoznavanje? Ako vidiš da ste isti sobi, kako si dreo kad si vidio njegovo ime? Slušaj, pa ne, bilo je jako čudno i neprijatno saznanje da ćemo deliti sobu. Koliko si saznao ranije? Mesec dana, 20 dana. Aha, znači ti si imao vremena da se nerviraš? Da, verovatno smo se obojice nervirali, kao znaš, imao si taj neprijatan moment, šta će ne i kako će nam biti. A kao paradoksalno, znaš, s ove tačke gledešta, ti se nisi posvađan sa čovekom, ni ti šta. Samo ste neka konkurencija, a čak niste ni konkurencija. Ne radite za iste ljude, ne borite se za iste klijente, znaš, nego samo borite se za neku pažnju i to je to, znaš. Jer Edge, recimo, on je otišao u influence. Mene to nije zanimalo, ja sam ga nekako gurao koliko je potrebno, ali nisam ulazio u dubiozu Instagrama, ovoga, onoga, znaš, uvijek me to smaralo i danas me smara i ja i danas nekačim aktuelne stvari, srećom danas mi to i nije ni bitno. Ali u tom momentu je kao to bila neka stavka, pa kao vidi koliko je lajkova dobio, ja, mi nemamo ovako, onako, uvijek je bio jači sa lajkovima, šurio, da. I svima ostalim što je vezano za taj promo. I kao desi se kao, ja sam ranije došao, normalno da sam ja ranije došao i prvi ušao u sobu i uzao za svoj krevet. Nastali smo ono kao, imali smo grupu, sad ja se ne sjećam da li sam na grupi pustio ili sam dobio telefon pa mu rekao ja sam stigo, tu sam, kao ide dođi. I sad on ulazi i mi se pozdravljamo, on sećam se, uglavnom se svima pozdravlja, desi bre, znaš ono, ko 100 godina da se nismo videli, ali vidiš da smo onako na živcima. I onda smo vrlo brzo pitanje sati, skapirali da smo obojica surovo profesionalni u tome što radimo i da tu nije bilo ničeg ličnog. I Zlati su posle kao rekli, odnosno onda nam rekla kao, još su meni rekli kao, te njih dvojicu, oni se ne vole. Pazi, to je toliko bilo očigledno kao da mi imamo neki competition unutrašnji, da su drugi ljudi počeli to da osjećaju, a mi nekako nismo, znali smo, ali nije bilo javno ništa. I tu smo se kao jako brzo zgotivili u ta 3-4 dana, posle, ne znam, 34 Red Bulla, 16 ili 17 mirno fajseva, to je to. I 45 neprospavanih sati. Otprilike tako. Mislim da je delom taj naš odnos i prethodnica tom odnosu doprinjela tome da smo mi jedan drugom hteli da se dokažemo da smo dovoljno dobri tu i mi smo pojeli ostatak fototima tu, koji su fantastični momci, ali prosto mi smo to hteli i uradili smo to bolje, ali smo mi iskapirali da mi treba sami da odradimo ceo festival, nekako. Znači, vas dvojice na kraju postali tim? Da, mi smo, mislim, taj festival se radio od 7 do 7, a onda ujutru uradiš highlighte, pa imaš sat vremena ako hoćeš da spavaš do bazena koji počinje u 10, ne, mi moramo budemo u 10 na bazenu i traje do 4 sata, recimo kad počinje poslednji DJ i tad završiš, vraćaš se u sobu, odradiš highlighte, ideš na festival i tako 3 dana. To spavanje, sat vremena. Spavanja bez, često ti nisi ni mogao da zaspiš, jer prosto nije realno, pogotovo ujutru te buke. I 4. dan after, da, neki ono ujutru gde smo pravo sa festivala produžili, ali nam je toliko bilo dobro na tom i na sledećem Love Festu da imamo, kao par imamo svoju pesmu. I ja sad uvek njemu mogu pošaljem u Valentino Canziani, brate, to je to, ja znam kako on izgleda s druge strane tog ekrana i obrnuto, znaš, s tim što nikako da zapamti kako se zove pesma. Ali Ali je, kako se zove, to tako je izgledalo i stvarno smo odradili tu fantastičan posao i tu je nestala sva takmičarska priča, da kažem, ta nezdrava, pod znacima navoda. Da, sad je to neka zdrava konkurencija koja treba da postoji. Jeste, čujemo se svaki dan, maltene preko Instagrama nešto razmenimo, neku glupost. A onda smo, godinu dana kasnije, imali smo neke ideje, svašta nešto da pokrenemo u nekim pričama. I kažem, mi napravimo studiju. Tako je došlo sve. Tako je došlo sve i bez ikakve jasne ideje, nego kao samo da imamo studio, kako ćemo ga nazvati, nazvaćemo ga dedicated to, znaš, kao posvećena dvojica ili dvojica koji su, ili posvećeno ka nečemu, znaš. I to je kao radni naziv studije, i dalje se Wi-Fi mreže zovu tako, dedicated to, kao od 5G, i tu imamo šifru ko sluša drum, da Marko, ko sluša drum, voli drum and bass, ja i dalje ne znam ko sluša tu muziku, tako da gađaš ga u bobu, gađa ga, podnem ga ovako u oko, ali to je već postala interna fora, tako ako god dođe njemu u goste mora da ukuca tu šifru, a drugo nam je Ivica i Ivica, kao Ivan i Edge, kao Ivica i Ivica, da. Ali ovaj ko sluša dramu. A jeste pričali nekad na konto svega ovog dok ste niste poznavali? Kako ne, pa to su sad te priče. On kaže kao, brate, mene užasno nerviralo što si ti tako nasmejan i srećan tu. Znaš, a izbakao, i delovalo mi da to radiš previše lako. Oznuji guzicu. Pa da, katastrofa, znaš, i sad mi smo imali tu stvarno dobre stvari, jer ja kao ti kad radiš za sponzora, ti uglavnom ne ostaješ do kraja, znaš, ja odem u 3-4, do 7, šljako, a zato ima zalaske, odnosno izlaske sunca, znaš. Tako je, znaš, i onda, znaš, posle se to pretvorilo i znaš, neke pozicije delimo, ko je gde šta video, pa odemo neki naš interni fotokontest, fotkamo zalazak sunca na Kališu, znaš, pa znaš, provedemo 2 sata zajedno, fotkajući istu fotku i onda da vidimo ko će izbaciti bolju fotku, pa se onda ista ta priča pretvori u jednu sumanutu stvar, time code, ako se sećaš kad su radili, i sad oni ljudi... Kako to je ekipa radila, beš? Šta, ko je? Ko je ekipa? To je ekipa isto koja je radila neki drugi festival ili je to neko odvojeno? Ja znam samo za to. Znam neki momak Tiger, Ivan, Kevin, Viviano, kako se zove. Ne bi to sad za priču, nego meni nešto ovako. Nije nešto ovako. I ta priča se pretvori u taj naš kontest u fotkanju zalaska pobednika se pretvori u jednu jaku stvar, a to je Time Codes angažovao neke druge ljude. Nije angažovao ni mene i Marka. Tu se nama otvori varijanta, mi budemo malo bezobrazni. Ajde mi fotnemo njihov događaj da izgleda bolje nego što je njihov zvanični. Ne možemo se probijemo da uđemo kod njih nikako, znaš. Zovi, pitaj, ne zna ih niko. Klinci, znaš, nema kontakta. I ja vidim, oni održavaju događaj ispod Kalemegdanskog pobednika. Top. Nađemo poziciju, slušaj druže, ne možeš da imaš odakle u tom momentu 7. fotkanje zalaska. I mi napravimo fotku, normalno van festivalskog prostora smo, 200 metara, nikakva prava nemamo ka izvođaču, možemo dobijemo fotku odmah. Mi napravimo fotku koja pojede njihov event. Znači zalazak, Beogradski pobednik, njihovi tende, šatori, rulja, sve dole ispod. Odakle ste fotkali, koja je pozicija? Pa ima tamo, pokazat ću ti jednom prilikom, nezgodno da se objasni, ima neki brežuljak. Ona 2 brežuljka? Pa tako, znaš, tu negde. Kad gledaš na Cvjetu Zuzorić, pa levo imaju 2 brežuljke. Tako je, tu negde, znaš. Prostiš, mi smo ih u mladosti zvali 2 sise. Sa sisa fotkaš se, jedna sise fotkaš i onda dobiješ to što treba. I ta fotka rasturi, ja još boostujem, znaš, i to je to. I onda... Vi ste ukrali ste show. Ukrali smo show, apsolutno. To me izgledalo je kao da smo, ne mi zvanični fotograf, nego oni nisu dugo objavili fotke posle toga. Oni su posle toga uveli zabranu unošenja fotopreme. Nije im bilo jasno šta se dešava. Da, baš smo Vi ste baš ukanalili. Ukanalili smo ih, znaš, ali posle se desilo da smo mi radili za Time Code, ja kad se već to malo i razvilo i svašta nešto i ja pišem, ljudi, aj kao mislim da bi trebalo da sarađujemo i zovem momka od kog sam dobio kontakt, ok, kao ajde da vidimo kako možemo da radimo zajedno, šta možemo, mi smo ti i ti, a vi ste, znaš, kao da, ok. Sad možemo da pričamo. Ja njemu ispričam celu tu priču, njima to bilo simpatično, znaš, što smo to uradili. Onda smo radili pola sezonu za njih, tako nešto, više ne mogu setiti ni koje evente, i onda su oni nestali. Da, bili ih jedno vreme aktivni, ono i Beograđanka i vamo i tamo i onda... Nestao je koncept. Aha. Koncept. Oni su, mislim, samo imali sreće što su se sami povukli iz toga, ali taj koncept je nekako nestao tog rave matineja, bio je ultra popularan nešto i sad se to pomera polako, ako sam ja dobro ispratio, a možda grešim na dnevnu varijantu da se izađe iz noćne, a noćni rejvovi ostaju ona underground varijanta. Nije to još izgleda došlo kod nas kako treba, ali ovo što pratim kod Marka, mislim da je to... Mislim da je to taj neki pravac koji će da se desi. Tako da, eto, znaš, kao krenuli smo svašta nešto radimo, imali smo neke situacije, ne znam, on bolestan ili tako nešto, ne može da odradi poslove, ja zovem, ja ću ti odradim, ne treba ništa, platiš sve pare tebi. Znaš, imali smo stvarno... Imali ste, dobro, da, to je... Da, dobar neki taj drive, da, i radili smo nešto zajedno i onda smo se opet nekako razdvojili, jer prosto njega je taj fotografski put odveo u neke druge sfere, mene u ove, fotkali smo zajedno svaki Love Fest do prošle godine. Odnosno, izvini, do ove godine, prošlo smo radili zajedno i uvijek smo bili cimeri do prošle godine. Javno, prošle godine sa devojkom mi uzeo sobu, pičko. Tako da... Poruka poslata, znaš, ići će bip preko ovoga, ali da znaš šta sam rekao. Tako da prošle godine izdao hardcore. Ali dobro, super, ja poznajem jako dobro njegovu devojku, sarađivali smo zajedno i mislim da nije omašio. Tako da ne ljutim se mnogo. Oprostio si mu. Oprostio sam mu, teška srca, ali sam oprostio tu prodaju. Ali dobro, sad ove godine nismo radili, oni su odlučili da promene koncept, da im rade ljudi koji to rade na drugačiji način od mog i njegovog i da se prosto možda ne bave objašnjavanjem kako nešto žele se uradi. Nego su uzeli ekipicu koja je prošlu i ovu godinu, odnosno kraj ove i ovu godinu radila određen neki stil i njih su samo inkorporirali u Love Fest. Nije nam bilo pravo, jer smo mi taj Love Fest kao doživjeli... Svojatali smo ga, ne kao svoj posao, nego smo, volimo te ljude, znaš, i to nam je, sudaramo se sa njima po drugim nekim poslovima i to, i onda ti taj Love Fest je doživeo kao to je naša ekskurzija, znaš, jednom godišnja godina se planira po ta 3-4 dana, znaš, ne pada mi na pamet sad ja nešto drugo da trpam, u decembru pitaš kad su vam datumi, znaš, jer hoću planiran godišnji prema vama, ne obrnuto. A dobro, svaki odnos sa klijentom ima neki svoj životni vek, da li je on mesec ili je 5 godina, samo je ova industrija malo specifična jer si ti u provodu. Da, vežeš se ti dosta. Vežeš se i onda smo, znaš, tako smo nekako smo malo varničili jedan drugom. A sad vidiš Love Festa, niste tamo... Da, nije nešto. A niste otišli privatno? Vidi, on nije mogao jer je već prodao posle te datume. Ja sam iskoristio to da za neki godišnji odmor, ako se nisam prevario, jer su se festivali iz avgusta prebacili na juni, onda sam dobio neki kao luft, tako da sam eto taj period malo iskoristio prvi put posle, ne znam, 7 godina da ne moram da žurim kući, da uzmem neki drugi posao drugog tipa i to je to. Tako da sad možda će oni ljudi opet nas da zovu, nemam pojma, mislim, to su sad već neke druge stvari. Ali ono što je lepo što smo mi nekako prekoračili taj period, tako da nam sad nije nekako više ni bitno da li će da nas zovu. Dobro, da. Znaš, onako, prošao si taj strah kao, jao, šta ako nas ne zovu, znaš. Ako pozovu, pozvali su, da. Tako, i sad i to više nije neki taj neki moment u životu, ego sujeta, preboleli smo ga, znaš, preboleli smo taj kao neki raskid, znaš, i to je to, znaš. Pomenuli smo prodaju, odnosno ti si je pomenuo već par puta kroz celu priču i mene zanima šta tačno podrazumevaš pod prodajom. Znaš, fotografi često čekaju da im dođe posao, ti imaš malo drugačiji pristup poslu i radiš tu prodaju. Šta tačno podrazumevam, kako to funkcioniše kad pričamo o fotografiji? Pa da, fotografi kod nas imaju taj moment, ja sad kačim fotke, neko će to da vidi, da me angažuje. To je super, to se dešava, radi posao, ima jednu vrstu posla koju možeš da obaviš da bi klijent došao do tebe, od promocije, ne znam, ranije su to bile izložbe i šta već, da budeš, jeli, kao priznat fotograf. A ja više imam taj drugi moment, a to je da jurim klijent. Znači, gde god mogu, dobacit ću se do ovog, do onog, sesti, popričati... Pitati jednom, ajmo na kafu, nemam vremena, super, kad imaš, znaš, mislim i to uraditi 5 puta ako treba. Dobro, znači ima malo ono za rukav? Pa ima, znaš, mora malo za rukav, znaš, i onda, kako ti kažem, kao i svaka prodaja na 50 ljudi koje nahvataš, prodaćeš 2, 3, 4, 5 poslova, znaš, mislim, nije to, i to kad prodaš 5, to ti ono... Znači ima dosta odbijanja, da... Pa nema odbijanja, nije to odbijanje. Samo te ne pozovete, da, mislim, to ti je to. Ali nema veze, ti si mu se predstavio, ko si, šta si, šta radiš, kako radiš, pokazao si mu nešto, pokazao si da si ozbiljan u tome, pokazao si da nisi sam. Suštinski ti čoveka ubeđuješ da je njegov posao siguran kad ti da ga radiš. To je cela stvar. Najteže je ubediti nekoga da ti da posao ko barata parama koje nisu njegove. Jer on nema nikakav interes da tebe angažuje. Nije lično vezan za to, vezan je samo da sutra u reportu na sastanku njega neko ne naduva. To je kraj priče. I to ti je situacija u korporacijama. Tako je, znaš. To ti je situacija kad radiš s korpo klijentima, ne možeš ti sad da juriš neko ko je s tobom na terenu. Taj na terenu delimično se pita, više možeš ti nanese štete nego koristi ako ste u nekom lošem odnosu, ali suštinski male su šanse da može da te angažuje. Znaš, moraš baš da procunjaš. A kad juriš neko ko ima svoj posao, kad je to nešto njegovo, ti već onda ulaziš u situaciju rešavanja problema, ponude nekakvih rešenja, bilo čega. Znaš, nekad obećaš nešto što i ne znaš, a znaš da možeš da naučiš za taj rok, ono što si rekao, jer vidiš da je to sad aktuelno, znaš, pogotovo u digitali se tu stalno nešto menja. Mislim, ne mislim neke krupne stvari, ali ili tehnika, ili ovo, ili ono. Ali to je u principu to. Ideš, obijaš pragove, baviš se sa ljudima, baviš se sa njihovim odnosima, često postaneš i prijatelj. Mislim, ja stvarno imam dosta klijenata sa kojima sam u više nego prijateljskim odnosima i to mi je stvarno ono super stvar, što ne znači da će te zvati. Da, opet ne mora da znači. Ne znači da će te zvati, znaš, možda prosto mu ne odgovara kako ti radiš i odgovara mu neko drugi. Dobro, vi ste okej, da, i to je ono sve kako treba. A kako uopšte dođeš do tih ljudi? Ako kažemo da evo sad ti odeš negde na terenu i ti ljudi ključni nisu tu, kako ti dođeš do tog nekog ko donosi odluku i upravlja kintom? Znači, da li je to CEO ili šta je već? Juriš svoje ljude koji znaju, lupam, CEO, znaš, nekog, CEO, znaš. Dokle možeš se dobaciš, obično to neki direktor marketinga, neka direktor prodaje, znaš. Glavno se dobaciš do nekog egzekutiva, jer oni svi zajedno sede i druže se u nekom svom segmentu, okruženju i to, znaš. Ne juriš promotera, znaš, jer taj čovek je u rangu sa drugim ljudima. I onda juriš taj sloj, zaobilaziš ljude koji te ili šikaniraju ili ti ne možeš preko njih da ostvariš šta hoćeš i gađaš te, znaš, pa ovako, pa onako. Pa onda se često desi da neko s kim si se upoznao, a niste mogli da sarađujete, da ti taj otvori vrata na potpuno levom mestu. Tako, i kažeš, slušaj, ok, ne možemo ti ja da radimo jer nemaš potrebe, ali ja znaš ovog ovamo da mi otvoriš. I onda tu krećeš da kapiraš ko je u stvari od tih ljudi normalan, a ko je, kako ti kažem, ono, koga bukvalno ne zanimaš. Znaš, tako da onda, znaš, gledaš da se odužiš posle. A čak i ti sad dođeš do kontakta nekog, recimo direktora marketinga neke veće firme, ti sad bukvalno zoveš njega, zdravo, taj mi je dao kontakt. Tako je, tako je. Kako funkcioniše to? Šta mu kažeš? Kako dođeš do toga da on pristane, dodate na kafu? Svi hoće pristanu, zato što su to ljudi koji su edukovani na jedan drugi način, to su ljudi koji će saslušati svaku ponudu koja im deluje ozbiljno, jer nikad ne znaju kada će im zatrebati. I prosto ne razmišljaju kao što prosečan čovek razmišlja u većini. Saslušat ćete, izgubit će svojih 15 minuta, jer uglavnom ne znam da li će možda za tih 15 minuta nešto dobro dobiti. Možda. Mi smo imali jednu situaciju, uleteli smo u 30% veću zaradu sa jednim klijentom koji je za tih 15 minuta shvatio da ga ekipa koja mu je radila naplaćuje ne tih 30% naših više, nego puta 2,5 od toga. Nekom smo skinuli posao, ne znam kome, ali kao eto, samo je seo na kafu s nama i kao, brate, pa ja mogu to da ga uradim 3 događaja više, za isti taj novac. I kvalitet da je tu. Da, a mi nismo dali neku dumping cenu, dali smo regularno u tržištu. Nekoga je drao, klasika, znaš, odradio ga i to je to. I sad on je, eto, 15 minuta je proveo sa nama, sa mnom i video šta, kako, super, ajde radim. Nekad te ljude, znači, ja sam jednog velikog klijenta upoznao u šumi, Radili smo neki događaj na kopu i vrata u sred šume, on ide nešto snima, ja ovo je, šta radiš, šta ovo, čiji si, koji si ti, znaš, ćao, i tako se upoznam i tako napravimo posao. Znači ti faktički svugde vidiš priliku, odmah ukopčaš ko je šta, gde je, šta radi i odmah gledaš nekako, praviš se i put, predstavljaš se. Kao mače za džemper. To je to, ne puštamo. A šta je to što, jel ti istražiš tu firmu, jel imaš nešto konkretno šta im ponudiš, da vidiš da imaju neki problem koji možda im rešiš, ili samo ja radim to pa ako vam zatreba? Koja je tu taktika možda najbolja? Pa ne možeš imati neku pripremu. Ti ne znaš njihov marketing plan, ne znaš njihov budžet, ne znaš ništa, odeš na Instagram, vidiš šta radi. Međutim, problem je kad ti odeš kod nekog klijenta koji ima, kome ti ne znaš ništa, a ispostavi se da on ima centralizovane fotografije ili video koji mu se spušta vertikalno iz Evrope. I takvih nije malo. Kao moraš da koristiš... I ti tu ne možeš ništa da uradiš. Ne možeš ništa, oni mu pošalju neke generičke ljude koji izgledaju kao ono Srbi, Bosanci, Bugari ili šta već, i isti su za 5 tržišta. I oni to moraju da kače. I ti onda tu nemaš šta da radiš, onda li kažu dobro, ali mi imamo jedan naš event, dešava se krajem godine i to obično bude novogodišnji korpo event i ti tu upadneš, e onda tu gledaš šta, gde, kako, s kim možeš, ko je došao od gostiju, mala zemlja, uvek isti ljudi. Znaš, i onda vrlo brzo ti ukopčaš ko je gde. Znaš, i onda postaneš ono... Znači, tu juriš kontakte, ili vizitke ili kako da je? Ne, nikad vizitka, jer ja nisam u štamparskoj industriji, uvek ono Instagram ili tako nešto, ili možda neka ekskluziva. Imali smo mi kretensku situaciju posle Čolića, radili smo mu 6 onih koncerata čuvenih, zove čovjek, aj mi slikate burgere. Kakve bre burgere, mi ono tad ne radimo hranu, mi smo kao samo muzika u tom momentu, ono ludilo. Ma kaže, šta je vama burger, vi fotkate Čolića, znaš, mislim, ono, kao potpuno nerazumevanje, ali kao njemu je to reper, znaš, i ti onda kad znaš, kad se u nekom krugu ljudi krećeš, kažeš, mi smo radili tog i tog, znaš, radili smo tog i tog, znaš, znači... Stvarno koncerti otvaraju tolika vrata, daju neku, da kažem, ono, sigurnost nekim klijentima za potpuno neke drugačije stvari. Neki ljudi iz muzike su... ne ono, ne znam kako bih to nazvao, ne planete gromade, ne znam, galaksije garancije za vas. Đorđe Balašević, imali smo sreću da radimo njegova posljednja 3 koncerta, nažalost, i jedno moje najveće kajanje do kraja života, zbog prethodnog dogovora morao sam da odbijem poziv za Pulsku arenu i mislim, do kraja života ću se kajati što sam to morao da odbijem. A njegov tim i reč ćerke njegove bebe Balašević, kad kaže oni rade, nas samo pitaju za datum. Ne pitaju koliko košta, ne pitaju ništa, samo kažu bukirajte datum i to je to. I to su neki ljudi u tom poslu da ti kao shvatiš veličinu toga. Isto to imaš i u korpo. Znaš, samo što je kad radiš neki korpo događaj, ako radiš za mnogo teškog i napornog klijenta, onda te ovi uzmar kao, brate, ako je njih istero, znaš, ako je istrpeo njih, mi smo mu laganica, znaš, i onda to tako ide. I onda, znaš, mislim, nema tu neke velike mudrosti. To ti je samo upornost, živci, minimum sujeta ili ega ako se ništa ne desi, jer verovatno se neće desiti, sa tim stavom ideš, kao, neće se desiti, mislim, znaš, nema šta. Ako se desi, kao, wow, iznenadiš se. Ali, i pogotovo što se nikad neće desiti odmah, ne, nije se desilo kao, druže, svaka čast, odlično si ti ovo ispričao, aj radim odmah, ne, zove te za pola godine. Znaš, tako da... Zvao još par puta ti njega da proveriš da... Kako, ne, nisam zvao da proverimo na ovo, nego, de si, kako si, ajmo na kafu, ajde ovo, znaš, znači, tu sam, znaš. Održavaš te neke odnose, gradiš. Održavaš, gradiš neki odnos, ali kako se baviš time sad, tako ćeš posle imati sledeće godine. To je pravilo, znači ako sad blejiš, ne radiš ništa, druže, do godine te niko ne zna. Ako si ove godine obišao 30, 40, 50 klijenata potencijalnih, do godine će te zvati 3, 4, ako si imao sreće 5, 6, to je više nego dovoljno. To su procenti, mislim, znaš, nije to sad, znaš, ne može niko u prodaj da izgura neke ono bolesne cifre. Kad prodaješ knjige... Što ti 10% ako ubodeš ti si... Pa mi prodajemo knjige od vrata do vrata, znaš, to ti je ta priča i sad samo neko da kaže, vidiš te dobra knjiga. Koliko ti onda vremenski ono koliko ti vremena utrošiš na sve to, mora da na 50 ljudi moraš da okreneš, ajmo na kafu. Enormno i jako često ti sad imaš problem, evo, na primjer, planiraš za sutra kafu s nekim, ali ti njemu nisi prioritet. Da. Znaš, i ti si svoj dan isplanirao po tome kafa u 11 XY osoba. U 9 ujutru, se vidimo u 11, brate, iskrslo, a ti ono ispomerao ovo. Često nekad možda i neki posao pomerio, nisi prihvatio, znaš, je li ti važno da prođeš? I onda se kao ne desi. Onda tu se kao smoriš, ali što je sastavni deo? To je moja plata u live productionu. To je ono što ne vide ljudi koji rade za live production. Znači, ja moram se bavim nalaženjem posla, moram da se bavim naplatom, kao najvažnijim segmentom svega, jer kod nas je ono 60 plus vole ljudi najčešće da plaćaju. Moram da se bavim prosto poslovnim delom vođenja. 60 plus dana, znači koji je dobar dan, 60 dana, znači imam jako malo klijenata, imaš koji ti plate dan za dan, 2-3 dana, 15, znači jako malo. Uglavnom je 30 do 60, i to je zapravo jako veliki problem, tako da ja uvek moram da imam neka sredstva da platim te saradnike, kako da prosto to funkcioniše, znaš, to je jako veliki problem i to je recimo ono što live production zapravo nudi, znači ti kad dođeš da radiš sa mnom, ok, prvo moraš imati neku firmicu da bismo mogli da radimo, ali ja ti garantujem da ti nikakve veze nemaš sa mojim klijentom. Znači to što ti čekaš fakturu 60 ili jako kasne... To što ću ja da čekam, tako je, to tebe ne zanima. Ti svoje saradnike isplatiš od svojih nekih. Ja ću ti platim kako smo se mi dogovorili i to je to, znaš. Zato ljudi to rade. Zato ljudi to često možda rade ispod neke tržišne cene što omogućava firmi da opet uzima više posla. Znaš, jer mi onda možemo da ponudimo popularnu cenu. Ja sad uzmem Edge, ne znam, njegov fotkanje je 400 evra. Pa ja na to treba da dodam nekog induk. Ko će nas angažati? Niko, tako je. Nema to smisla. A koliko je teško sad to, ako ima neka tržišna cena, plus minus koliko god, mislim, nije to ništa fiksno, ali koliko je sad teško da ti nađeš dobre fotografe koji će ti rade, a da im toliko spustiš cenu, a da ih pridobiješ da rade za tebe? Pa vidi, prvo to su odnosi. Ja ću njima lično raditi nekad možda za džabe nešto, daću im studio, radit ću, po meni nije bitno kad me neko od njih zove, hoćeš da radiš, hoću, koliko para, koliko mi daš. Znači, to su odnosi, jer on će meni izaći u susret za neku drugu stvar. Znači, nije to sad ideja svi, nema posla ako svi naplatimo tržišno, jer ja onda nemam interes da ja jurim posao. Onda mi ulazimo u onu priču, okačili smo 500 slika na Instagram i čekamo da on dođe. Tu to ima smisla. Ali ako se ja bavim sa 50 ljudi i teram ljude da mi kao plate, teram ljude da mi daju moje pare, iako je prošlo mesec dana nakon roka, 2, 3, 6, nekad, znaš. Dešavalo se. Druže, to mora da košta. Znaš, mi imamo recimo, evo, taj Beogradski maraton gde radi 18 ljudi, ali ja 5-6 puta odem na sastanak pre toga, pravim plan, čujem se sa tim ljudima tamo, pokušavamo da nađemo najbolje rešenje za poziciju svega toga. Neke usluge preko toga pružamo gratis, bavimo se nečim. Znaš, sad smo napravili već i neki prijateljski odnos sa maratonom, da nam je to ekstra. Sad ga cela ekipa jedva čeka da se desi, jer je ušao u neku lepu... Tako, zajednička stvar. I sad tih 13, 15, 20 ljudi čeka... Ide maraton, nije više samo kinta, nego je nešto lepo, znaš. Ja Edža zvao da mi bude na motoru, znaš. I on završio motor, kao, brate, uvek da me zoveš, ovo je fantastično, znaš. Pa kao ja sam ti rekao, kao, ja idem, ljudi navijaju, kao, šta je ovo, znaš. Oduševio se, znaš, tako da evo sad na proleće, kad bude bila potreba za više motora, zvaću ga opet, kao da to radi. I onda je to, znaš, to... Postane neka zajednička tačka. Nije sve tu u novcu, znaš, na kraju dana. Ima taj, kao, jeste, ali imaš taj neki moment gde taj neki provod se pretvori u to, jer kao, i ja sam uspeo do nekle da im objasnim, bolje je svaki dan da radiš za nijansu manje para, nego da radiš jednom nedeljno za nijansu više. Znaš, veći, kao mi svi živimo od zbira neke love koju kao napravimo u ovom poslu. Bolje da imaš 10 poslova i da napraviš XY, nego kao imaš 2 posla i napraviš X, ali ko on je i dalje manji od ovoga. I onda to kad staviš ljudima na papir, onda to ima smisla. Ali svi su u startu kao, ma brate, ne radim ja ispod ovih para, ali to je samo sujeta i ego. To je prosto nisi seo i popisao i video i to. Ili taj posao radiš isključivo zbog para u tom slučaju i onda je to meni jasno, znaš. Znači, ono, imam ja situacije, nekad platim nekog više, nemam izbor. Znaš, prosto mi fali mi broj ljudi. Da, moraš da svoju zaradu zakineš. Moram da pokrijem, znaš, ma nula, ma nekad minus, znaš, ali moram da imam taj broj ljudi, znaš, i to je to, znaš, ali lepota svega što kad imaš dosta ljudi, imaš veliki izbor. I onda oni svi to ishvataju. I onda vrlo brzo se sujete tu, eliminišu, tako je, vrlo brzo se sujete tu, eliminišu, prvo ti ih ne potenciraš, a drugo, svi su zamenljivi. Ako sam ja zamenljiv u mojoj firmi, tek su svi ostali zamenljivi, znaš, i onda je to postane ljudima jasno i radimo lepo. I onda ja prosto imam prioritetnu grupu ljudi koje zovem i stvarno gledam da nekako i njima napravim najveći promet i svašta nešto. I uvek su mi prve opcije ljudi koji su radili sa mnom ranije, ovo dvoje, i onda još neki ljudi koji su umeđu vremenu tu ušli i onda smo, eto, stalno zajedno. I onda to preraste u jedan odnos gde se onako svi jako, jako dobro i provedemo i uzmemo neku kintu i onda nam kao, eto, bude cool. A onda je posle gledam kako i deo tih para da potrošim na ekipu, ne kao neki team building, mada smo i to nešto čačkali, probali, ali imam situaciju, recimo, kao na kafanu, da. Ali gledam kao, pitam ljude, super, radite taj neki svoj moment, šta fali vama da bude bolji? Evo, kupit ću ja možda aparat, kupit ću neki gimbal, kupit ću ovo, prebit ćemo ga preko poslova, ali vi možda nemate novac koji možda ima live production u ovom momentu, evo uzimam ja, znaš, pa sad kao ponudiš, pa možda nekom nešto treba, znaš, pa sad uzeće ili neće, znaš. Pa će ti odradi to. Pa će ti odrade ovako, onako, neće odraditi možda u kontinuitetu, pa se ukanali kao ceo mesec, ne, ćemo, brate, razvući to na godinu dana. Pa jedan, pa skidam, znaš, pa jeste, znaš, mislim, ono, nije ideja da ti sad, ono, kao plaćaš nešto, a ovamo prodaješ skuplje, a sad kao, ono, ludilo prže se pare, ne, znači, ideja je da taj posao traje jako dugo i onda moraš da se postaviš prema njemu tako da ti ljudi budu uvek zadovoljni i da za 5 godina žele da rade s tobom. Imam situacije, ljudi kažu, ja ne radim, ja ispod tih par. A onda posle toga vidiš kad mu je neka, ono, frka, i ti ga, ne, zovem ga ja, kao on, čujem da nešto nije dobro i kao, slušaj, imam 10 šljaka u turi, znam da ne radiš, možda prihvatiš. I on normalno kaže, hoću, znaš, mislim, trebaju mu pare, znaš, i zaređamo ga, znaš, napunimo ga kešom i ćao, znaš. I onda on posle toga vidi, ok, kao, možda ne treba taj stav tvrd da bude, ajde, evo ti, ovo ćemo ovako, i onda se lakše dogovorimo, znaš, tako da sujete i ego, mislim, ono, umetnici klasika, znaš, nije to sad. Dobro da sujete u tom nekom našem poslu, čak i sujete prema sami sa sobom, pogotovo to oko kvaliteta fotke. Pomenuo si mi kad smo sedeli na kafi da tebi čak i nije u interesu da neko u timu odradi previše dobro. Kao, previše dobro nije dobro. Pa da, zato što, evo, ti kad uđeš recimo u Mac ovde, bilo gde u svetu, cheeseburger je isti. Nije bolji od srpskog mesa ovde nego što je, ne znam, u Portugalu od njihovog mesa ili obrnuto. Taj standard je suština da ti klijentu daš isporučen neki kvalitet koji je uvek u toj nekoj ravni i ne mogu ja raditi mnogo bolje od čoveka kog sam poveo ili dvojice, jer će oni pitati ovaj dečko tamo što ti je bio i radio ovo ili devojka, kao, druže, šta ti on, znaš. Tako da ja vidim šta on uradio i sad ako imam prostora podignem njegovo, ako nemam spustim svoj kvalitet. Ili napravimo recimo vizualni identitet kako nešto treba da izgleda i pravimo neku sredinu koju svi mogu da ispoštuju. Možemo mi mnogo bolje od toga, ali ne valja, jer onda ćete pitati kao ova 3 čoveka su razvalila, ovih 5 kao nema me više zoveš nikad. Znači, tako da je to, tako je, mora da bude konstantan prosek, to je prosto suština svakog biznisa, to je suština svakog, odnosno to je suština svakog franšiznog biznisa. Mi smo mikrofranšiza na neki način, ono, svaki od tih fotografa je mikro live production, da, znaš, kad si ti na istom događaju i sad ti franšiziraš svoju poziciju na poziciju 100 metara dalje od sebe, da tako, ajde, parafraziram franšiznu priču. Tako da prosto sve te jedinice koje su negde moraju da isporučuju isti kvalitet na eventu, ne znam, kad radimo nešto na Exitu, pa recimo radi nas 4 tamo za nekog klijenta, ja moram na sva 4 mesta da imam to ujednačeno. Znaš, ne mogu sad ja, koji sam slikao Exit, ono 10 puta znam gde se šta dešava, a neko mi dolazi prvi put, pa sad ja ono kao da izdomirim. Ne može, znači moram ili njega da provedem, da ga spakujem, da ovo, da ono, ja da negde nešto možda malo uštinem da bude i onda klijent dobio jednačin materijal i to. Imao sam paradoksalne situacije gde sam u početku grešio, radio tako. I ja pošaljem sad, jer ti kad imaš više fotografa, imaš više materijala. I klijent skapira i izabro je lupam od 300 fotografije i izabere 80. Iz ove šišti kao, brate, 3/4 fotki ne valjaju. Znaš. A moja greška bila prosta. Što si posla toliko? Trebao sam pošaljem 120. I to je to. I on kaže top. Znaš, sad dugo ja to nisam kao video, nego sujeta da to, da ima, da ovo, da on. Neki ljudi i dalje očekuju minimalan broj fotki. Znaš, a to će jako brzo da umre. To je bila jedna ono... Minimalan broj fotki. Pa očekuju da im ti pošaljaš sa koncerta 150 fotki. Znaš, ispod toga ne pije to priču. A koliko je realno? Mi realno može izbacimo 250-300 premium. Znaš, znači radili smo Prijovićkin koncert ovde u areni. Mislim da smo poslali 300 i nešto fotki, ne znaš koju da izabereš. Ste sve zaređali ili ste samo... Sve. Sve koncerte, koliko je bilo? Sve, mislim 3. Mislim 3, da. I iz 3 koncerta, 300 fotki, ili to je... To se gleda kao jedan događaj, ne gleda se po danu. Da, mislim koga interesuje, kao ovo je Prijovićkin drugi koncert tog i tog datuma. Tako je, ali odatle recimo bilo 330, da, ima stvarno dobrih, ono, baš smo, to nam je možda najbolje produkcijski izbačen koncert, tako nam se namestilo. U kom smislu, kako definiši mi, šta to znači? Šta je to bilo bolje nego na nekim drugim? Ne znam. Znači, prosto sam setup bine, pozicija foha, svi ti neki prateći elementi su se namestili i naravno kad radiš 3 koncerta za redom već drugog dana nemaš nepoznanice, trećeg dana ti samo juriš taj specifičan kadar koji želiš. Većina vatri je nastala drugi i treći dan, najimpresivnije treći. Imao si sve backupe, si imao ostale, možda juriš kadar, verovatno. Pa recimo, ili si ih omašio prvi dan, nisu tako dobre, znaš, i onda, aha, okej, da, i sad ti znaš, na ovoj pesmi idu vatre i ti samo celu pesmu juriš 3 portreta. Ćao, a to nemaš luksus kad radiš jedan dan, znaš, onda je to malo... Frka panika, znaš, daj sve da se uradi, znaš, ja sam prvi koji je arenu počeo da puni sa više od 2 fotografa. Arena se radila do 2016. 17. jedan fotograf i to je to. I ti sad ne možeš, znaš, i oni su prvo su počeli sa 2, ja bum, daj odmah 3 i onda imaš jednu situaciju iz 3 ugla. I onda je sad, danas je postao standardan i ko areni ništa ne pravi ispod 2 čoveka koje angažuje za foto. Znaš, mislim, vidi, bilo je događaja, ali pričamo za ove muzičare, znaš, znači ne pričam ja sad za ono, ne znam, Sensation White, neke tako, radili su to ljudi i pre mene. Ali ovo što sad radimo nije toliko to bila praksa. Jedan čovjek pa mu prepuste da dovedu neko ko liči na čoveka i to je to. Mogu je logičnije da imaš 2-3 čoveka na toliki prostor. Pa jeste, ali nije prosto... Nije bilo u praksi ta, znam. E sad, kod isporuke fotografija ti imaš ono kao, imaš tu jednu amplitudu koja je krenula kao sa 36 fotki sa filma, gde ti stvarno nisi isporučivo veliki broj fotki, koji je odjednom skočio na one mega galerije s Facebooka, gde kao roka i snima i sve što si u fotku ide tamo, pa da se ljudi taguju, šeruju, to je tad bio popularan marketing, svaka fotka, logo i to sve, i onda je tu ideja što više. Znači, kad bi mogao svako iz publike da ima svoju fotku, njima bi to bilo najbolje. I onda je to Instagram sa karuselom smanjio opet na neki broj fotki, povećao sa storijem i sad sve ostalo se svelo na broj toga kako oni koriste i u koje svrhe te ostale fotografije. Da li će ići na materijale? Da, tako je. Znaš, tako da sad realno highlight skoro pa da završi ceo posao. Pa, šta će ima 300 fotki, gdje će ih primeniti? Šta je? Da, pa nije što zahtevaju, nego ti highlight jako teško možeš da izbaciš da bude bolje od totala. Zato što si za total ti već malo i hladne glave, već si odmoran i highlight se uvek radi ako je, ajde kažemo, koncert, radi se ono odmah nakon. I već si umoran, kad god da je bio. Ne daj Bože, kad je rave, radiš ga u 8 ujutru, ali kad je arena, radiš ga dok se izvučeš, stigneš do kompa, 1, pola 2. I umoran si, znaš, i već sutradan ti uradiš to mnogo bolje. To je nekako kao ta priča o tome. Tako da ja očekujem da će... A oni već iskoriste highlighte... Pa kako ko? Kako ko? Zavisi kako je čiji tim. Nečiji tim to fura ono maksimalno, a neko sačeka. Znaš, sve zavisi od toga. Neki ljudi ne izbace uopšte. Prija ne izbacila 10 dana, 7 dana. Da. Čolać nije preuzeo fotka 7 dana. Mislim, šta? Istako bi transfer linka. Ma da, ne, imam onaj provod godinu dana, ali Čola je, kako ti kažem, Čola kad se ne održi koncert, kad se ne održi, ne da si Instagram i ovo je ono, Čola i dalje Čola. A ti imaš mnogo neke zvezde, često elektronske muzike koje ovde dođu u subotu, utorak, ko da se nisu desili, znaš, ja se to pumpa na Instagramu, haos je mali broj ljudi, zna, znaš, to su sve tržišta, znaš, tako da. Pomenuo si franšiziranje ljudi, da kažem. Evo, imamo 3 čoveka u areni ili u nekom drugom objektu ili 18 ljudi na maratonu. Kako brendiraš ljude? Koliko je tebi bitno da su ti ljudi brendirani sa majicama i koliko to u stvari može da drajvuje nove klijente? Pa može dosta. Znači, ja na tome stvarno insistiram, to mi je jako važno i ja prosto imam politiku, ako ne želiš da nosiš tu majicu, ne trebaš mi. Znači, zato što... To je uslov. To je, da, to je praktično postao uslov. Negde to ne mora. Znači, ali tamo gde mora, ja ako znam da neko ne želi to da radi, ja njega na taj događaj ne zovem. Znači, u startu mi je precrtan. Zašto? Zato što taj moment tog brandinga služi da bih ja našao dalje posao da ga tebi dam. I ako ti ne možeš da prevaziđeš to, onda ne možemo baš da radimo. Znaš, i onda je to stvarno problem, jer imam, znaš, mnogo ljudi, stvarno im to nije nikakav problem. Ali evo, imali smo pre par dana neki posao, dosta nas je bilo, mali prostor, naš branding je bio prvi posle organizatora prisutan. Ti kad pogledaš od pozadi sliku, samo ovako. Po leđima logo, da. To samo logo je... Samo logo, zna. Logo i natpis, ono, pozadi. Napred ili pozadi? Pozadi. Napred ne smeš da ga imaš za slučaj da fotkaš ka napred, moraš uglavnom da budeš ono all black u 90% slučajeva i onda od napred to mora da bude crno sve. Ali sa leđa je dovoljno, znaš. To samo logo ili logo i neki kontakt? Ne, logo, natpis, znaš. Dobro, da. Je li to polo majičica, obična majica? Obična majica kratkih rukava, znaš, širit ćemo mi to na neke druge, ono, znaš, ne možeš to sad zimi da nosiš, znaš, ali nekad ih stvarno i ne koristimo, zavisi od događaja. Tamo da ja dođem na događaj i znam da apsolutno nemam tu koga šta da tražim u smislu novog klijenta ili da smo apsolutno zakucani i dominantni sa poslom, meni tu može se pojavi bukvalno bilo kako pristojno i to je okej. Ali tamo gde je nova neka priča, delo je impresivno kad ti dođe ono 7, 8, 10 ljudi uniformisanih. Znaš, drugačije predstava organizaciji toga što ti... Delo je to ozbiljnije odmah, je to neka drugačija priča. Znaš koga da cimneš, znaš da su ti ljudi, već ih negde verovatno i viđao. Prosto po nečemu ga prepoznaš i to zapamtiš, nije to samo za to i klijent se drugačije osjeća, on naš pogleda pa vidi kao tu su sad svi, da, odmah oko ukači da vas ima da radite, da je to sve, ali isto tako kad se snimaju story ili tako nešto, jako teško izbeći taj branding. Mislim, sve firme ozbiljne to imaju. Evo, Sky Music, svi su im u tome. Svi su im u tome, da. Znaš, ne kažem drugo. Samo viđaš tehničare. Znači, mi smo najdominantnija firma kod nas za tehniku. Nemaš kontakt na leđima, ali druže, tapneš ga i kao, je vidim da si u Sky Musicu, daj mi kontakt nekog, pa ti onda tamo nekog kontakt i ti sad, ako nećeš da organizuješ, zoveš njih. Znaš, ne zoveš tamo neku XY firmu koja nema ništa. Svi imaju. Znaš, sve te tehnike, produkcije, svi oni imaju. Mi smo samo tu uveli prvi u fotografiju na taj način. Znaš, ne radili su to neki moji prijatelji, onako malo fashion, pa to skoro neprimetno i to, znaš, meni to nije ideja. Šta ti hoćeš da se to iz daleka vidi? Pa da, ja ako hoću ti poklonim jaknu, još ti kupim jaknu, znaš, pa je ti nosi privatno. Šta će mi ovo licni logo, a da si ti u eventu na njoj, znaš, samo to uslovljavam kako da uklopiš garderobu, znaš, ono standardno, crna majica pozadi, logo na rukavu ovde. E onda se ispostavilo da to ima drugi benefit, a to je kad je haos, gužva i to, ljudi su počeli da prepoznaju da smo mi ti zvanični koji rade i odjednom su nas izdvojili od novinara i reportera. I to je mega značilo za neke stvari, jer radili smo sada, recimo, Džibonija. Dobro. Nije postojala akreditacija. Znaš šta je bila akreditacija? Logo naše firme ovde. Da, samo... Došao glavni čovjek iz obezbeđenja, rekao je svima pre početka koncerta, Oni mogu svugde, ostali po akreditacijama i to je to. I završilo posao. Znaš, tako da to je nešto što smo, ajde, relativno ove godine otkrili da zapravo ljudi stvarno obraćaju pažnju na to, ili ti fotografišaš recimo nešto i sad oni sklanjaju druge ljude, ali tebi je na leđima znak i on prosto jednom te je video, jednom ste popričali, više te ne dira vidjeti znak na leđima i ćao, znaš, više te i ne ometate, znaš, samo malo. Ti ljudi u toj industriji se vrte, pa, znaš, sigurno, ne znam, i obezbeđenje je 17. put nekom koncertu i vidi tebe koji si 17. put. Tu već sad imamo ono i kontakte i svašta nešto jako dobro, jako ono dobro i pametno biti u finom odnosu sa svim tim ljudima. Mislim, svi smo mi, kako ti kažem, sastavni deo jednog eventa i taj pevač i ne znam, korpo događaj i sve. Svi smo mi tu na jednom mestu da isporučimo svako svojim klijentima nešto. Firma koja pravi novogodišnji korpo događaj, pravi ga da potroši neke pare jer mora, a drugo da svoje klijente privuče, da ih zadrži i eventualno da im napravi bolji ugođaj, da ih proda za dalje. Znaš, tako da to su, sve su to neke forme interese. Sad, meni je u interesu da ti sebe prodaš što bolje, jer ćeš mene zvati i ti radim opet. Da, to je sve jedan lanac koji se vuče. Sve je to lanac, mislim, ono... Jako je važno da ti budeš ono jaka karika u lancu i to je to. Da, ti si tu neko ko treba i da donese još posla i svega. Sad me zanima kako je to izgledalo, ovu neku temu koju sam ostavio namerno za kraj. Pričali smo o koroni, kad smo sedeli na kafu. Kako si se ti snašao kao neko ko obezbeđuje posao svim tim ljudima, koji imaš neku odgovornost, iako oni nisu tvoji zaposleni, osjećao si neku odgovornost i sad je ti odjednom stalo. I kako si ishendlovao to, kako je teklo sve to u koroni? E pa, ishendlovao sam fantastično, znači svaku stvar koju sam mogao da uradim jako dobro, ja sam uradio potpuno suprotno. To je tu moment koji je presudio, ali smo nekako isplivali, znaš, ali stvarno ta godina je bila onako... Prestali su koncerti, prestalo je sve. A prestalo je sve u danu. Mi smo, ajde, uhvatili smo se za koncerte kao da to je jedino što radimo, ali može se dotaknemo i posle drugih stvari. Ali mi recimo radimo Lexington u Areni 8. marta, 19. i 20. Jura Stublić u Domu omladine i to je, mislim, petak, subota. U nedelju predsednik objavljuje da taj život više baš neće biti takav, znaš, i u ponedeljak meni samo ono, nemam onaj filmski moment cancel, kao ono otkazani letovi, ali ja, pošto ono proaktivno zovem ljude i pitam me šta se dešava, otkazam, u svim segmentima koje radimo, znači bukvalno ono gasi se sve i ti ovako, okej, imamo toliko i toliko para, šta i dokle možemo sa ovim, jer niko ne zna na što to liči. Još nije krenula blokada, samo je krenulo ono zatvaranje prvih 2 nedelje kad smo mi kao Srbi jako discipliniran narod odmah krenuli u kafićer, kao ne ideš na posao, idem na kafu, znaš šta ću, znaš. Logično. Kao nema šta tu, kao odaljit ćemo stolicu 20 metara i kašljamo u stranu. I to je tako izgledalo, onda su nam rekli, okej, ukidamo skroz, jer ste kao nesposobna nacija i ne može da se suzdržite i ćao. I tu se ugasilo sve u tom drugom naletu i onda smo stvarno ostali na novcu koji nam se zadesio u firmi, u štekovima i svemu tome. I ja sam ono, taj period početni, nije mi toliko bilo frka posla. Bilo mi prvo malo zdravstveno frka, znaš, kao šta i kako ćemo to da... Da, to smo svi imali. Da, šta i kako ćemo to da odradimo, znaš, i onda posle... Znaš, imaš tu neku odgovornost prema ljudima kojima si ono kao neku kintu davao mesečno, u tom momentu oni znaš da nemaju drugog posla. 100%, okej, neko živi s roditeljima, neko ne, ali znaš da je problem. I ti sad kao računaš koliko ti od svog šteka možeš da daš da to potraje. I onda kapiraš da ne možeš dugo i onda odjednom postaješ, onda odjednom ti nestaju ego i sujeta. Sve može. Znaš, daj sve za sve pare, znači, jel držimo rasvetu, jel čistimo, sve radimo, druže, znači, šta god ćeš da mi ponudiš, radit ću, koje pare, nije bitno, daj taj batak da ti odradim, uplati u batacima, mi smo taj dan jeli, znači, i to je tako izgledalo. I jako je fino i ti ljudi koji su radili sa mnom i oni su to nekako doživjeli i krenuli su, jel, tad su ove dostave hrane eksplodirale, svi su skapirali to mora tako, niko materijal nije imao i odjednom je eksplodiralo to fotkanje hrane i mi smo krenuli da to radimo za te dostave i svašta nešto i uspjeli smo da budemo na nekakvoj nuli. Mislim, ja sam imao stvarno sam imao fantastične poteze. Znači, javljam klijentu mailom koji je 50 puta veći od mene, kao vidi, nema potrebe da mi plaćaš ove dve fakture redovne, a on čovjek to ne može da osjeti ono kikirikija više u svom radnji, ali sam ja tu kao galantno, znaš, i onda s ove tačke gledaš tako, druže, šta ti je, što si nudio. Ne da mu nisi pomogao, ne da mu nisam pomogao, a sebe uništio, znaš, sebe uništio. Ne, njima je to bilo jako drago, imponovalo, ali mu ništa nisam pomogao, znaš, znači možda bi njemu bilo draže da mu nisam to spustio, ali dobro, znaš, to kad sastaviš sad na 20 ljudi, kad bi ti tako rekli u tom biznisu, ti bi mnogo lakše prošao. E sad posle, da li se ti nekako zahvališ za takav odnos ili ne, to su sad teme o kojoj može da se priča, to je šaren. Ali okej, sve je to posao i ako nisi spreman u poslu i na dobre i na loše stvari i ako nisi spreman da ne očekuješ zahvalno za nešto, onda ti me ne treba se baviš. Onda lepo treba budeš, druže, ja sam freelancer, radim sam, pa šta mi Bog da, znaš. Tu nemaš takve stvari. Ali ako vodiš ili imaš neku ideju da želiš da to bude malo više, onda moraš stvarno da primiš par udaraca. Tako da, kažem, ta korona je bila nekako niz mojih pogrešnih poteza, gde je samo nas je spasao neki taj cash i to nešto što smo haslovali svi zajedno, kao ajde kako da odradimo, šta da radimo. I neki od ovih mojih su rekli, ok, kao ne moraš da mi daješ ceo iznos sad, daćeš mi ovako ili daj mi manje, ali ne moram da radim ili tako. Sve to našlo neku priču, ali recimo meni je to kad, recimo Tijana mi je rekla kao, ne moraš mi daješ te pare, daj mi manje, ja ne moram da radim. A meni ego i sujeta na 200 maks, kao kako sam ja nesposoban da ja obezbedim sad te pare, znaš, znači super je tvoj gest. Ali mene to jede, znaš, jer kao urušava ti se nešto što si gradio, a kao da si ga gradio 1000 godina, gradiš ga u tom momentu 2-3. I onda uspevam da napravim još jedan fantastično pogrešan potez u tom momentu. Zovem vlasnika Sky-a i kao, desi šta si, jer smo imali komunikaciju oko događaja. Sky Musica. I kaže on meni, mogli bismo mi, u nekoj priči kao, mogli bismo mi da dignemo na najviši nivo. Ja rekao, šta, pa kao napravimo zajedničku firmu. Ajde. Sky Music i live produkcija da napravi jednu firmu. U sred ovako korona. I dogovorimo se mi nešto, a ja sam s njim imao par pre toga neki sastanaka i to. I sad svašta ljudi misle i svašta se čuje, ali ne postoji stvar koju mi čovek nije rekao u svim našim razgovorima, da se kao vremenom ne potvrđuje da je to tako. On je u sličnoj industriji prošao to isto. Sa isto ludim ljudima. Izgradio Sky Music. Izgradio Sky Music koji je kod nas u regionu stvarno lider u produkciji. I onda prosto mi priča jednu za jednu stvari. Ja sam onako pametan, sve, znaš, sve, ja to prihvatam, ovako samo prolazi, znaš, i evo danas kute nisam poslušao, znaš, ali sve je tako rekao, znaš, sve, bukvalno od crte do crte, znaš, dogovorimo se mi, napravimo neki dogovor, ko na salveti da smo ga pisali, kaže, dajem ti to, ti daješ to i to, znaš, krećemo. Ja ispregovarao, fantastično, zaboravio jednu stvar, pa i ja radim u toj firmi, a mi se dogovorili, ja kao direktor delim dividendu, koju, druže, dividendu posla nema. Ajde da pojasnimo šta je dividenda. Pa prinos na kraju godine od zarade firme koji ti kao vlasnik uzimaš. I to je sve super kad ima posla. Ali kad nema posla ti si krompir, nema šta podeliš. Sad ja umjesto od jednom live production, umjesto ima 3 fotografa, ima 2. A ja kao znaš, zapravo sam jako loše isprogovarao. Trebalo mi vremena da shvatim šta se dešava, jer kao jednom nema para za mene. Kako bre, nema para. A situacija takva, mi smo često o internim zezanjima pričali, kao niti oni da se dokažu, niti mi da se pokažemo. Znaš, i onda je to, jer mi smo već radili neke stvari. I sad u nekom momentu kreće kao to nezadovoljstvo da raste u meni. Ja skapiram, kako nastavimo ovako, posvađat ćemo se. Ali mi neki đavo ne da mira, ali ja ne mislim i dalje da su oni loša ekipa, da ne mislim da neko će me zezne. Ali mi sve to paradoksalno zvuči, znaš, i onda kao, ajde, rekao ja, da pokrenem temu da se mi raziđemo, pa ćemo mi lako raditi kao što smo radili ranije. I stvarno je tako ispalo super. Mi smo se razišli u jako dobrim odnosima, danas radimo više nego što smo ikad radili zajedno i super su odnosi. I bolje da je tako, da. I bolje da je tako, ali da je recimo sadašnje godine da napravimo tako nešto, to bi bilo to o čemu smo tada pričali, znaš, samo što ja mislim da ja možda sad nisam spreman jer sam promenio potpuno koncept poslovanja firme, ali imali smo jednu stvar, na primjer ja sedim sa Mikijem, vlasnikom Sky, i kažem ovako, kad smo pričali to, on kaže, ali mi imamo neki restoran, nešto tamo nije ni bitno, i kao, jel vi radite svadbe? A ja pun ega, ma ne, Miki, pa ne radimo mi svadbe, kao, znaš, to kod nas, ne, nismo mi taj nivo. On kaže, pa dobro, ali zaposlimo ljude koji rade. Znaš, ja kao, da, okej. Sad on ide dalje, smišlja šta bi mogo, kaže, a imamo, mi smo sa ovim novinama dobri, kao, a reportere, kao, jel bi, a šta misliš to? A ja kao, pa Miki, pa nismo mi sad kao reporteri, opet ego, znaš. On tebi daje, on ti daje natacije. On me ovako gleda, mislim da čovjek misli koliko glup dečko, znaš, i kaže, pa kao zaposlimo ljude koji rade, pre 2 sekunde sam ti rekao to isto, znaš, kao kopčaj. Ne, ja ne, znaš, ja mislim da je tu digo ruke. Ali dobro, to je taj neki, da li sujetel, šta god daje od nas kreativaca, da je, ne volim da radim svadbe. Neću bre da mi možda budu stvarno, jako je to možda dobro biznis prilika. Ali to je tako pogrešno, zato što ti ljudi koji rade taj posao, imaš ljude koji su kanal, ali imaš ljude koji to razvaljuju kako rade. Znaš, i imaš ovog Sharon i ovog momka koji stvarno to super rade, ali imaš i druge ljude koji kod nas rade neke stvari koji, kako kažem, nije to mega ludilo, ali rade to jako dobro. I sad ti, ko si ti da podcenjuješ to, znaš, to isto ko on sad kaže, druže, fotkaš tamo neke narodnjake, se zajebaš, jako gospodin čovjek ovdje u restoranu, u delu ceo dan, znaš, to je glupo, znaš, sad, ali dobro, ti sad moraš da sazriš u nekim kasnim godinama kao idiot, da bi razumeo da svako od tih ljudi ima neku svoju priču, i taj reporter je najbolji u tome što radi, verovatno, jer ti možda to ne umeš da radiš, znaš, treba ti da čekićaš tamo da bi sad nešto uradio, nije sad samo fotoreporter, otići fotkati rupu neku koja se pojavila. Ali imaš neke pozicije koje ti isto moraš, znaš, naučiš, brzina, svi oni izbace fotke brže nego mi, ne ulazio mi tu u kvalitet, ali njemu je bitno da ta vest prva stigne. Poslaće svaki reporter pre nego ja. Prosto nismo u tom drilu. Da, naravno. Znaš, ja ne mogu da izdržim, a da je ne čačnem. I već sam izgubio vreme. A njegova vest, i pokupili sviće, tako. Znaš, tako da svaki segment, kao i u svakom poslu, imaš to, znaš. Tako da smo, eto, izdržali smo tu negde, znaš, u nekom partnerstvu, par meseci, pola godine, malo jače, razišli se, i onda se desilo kao, to je možda neki februar, se razilazimo 21. A mi na Arsenalu u leto, ja sad imali smo neku praksu sa eventa da je pošaljemo kao te storije, da bi se vidjela produkcija. Ja uzmem, snimam storiju, onako potpuno bez ikakvog zadnjih namera, prosledim direktorki njemu. I on šalje kao, i dalje smo dobar tim. Ja rekao, brate, uvek bili. I odatle smo kao nastavili saradnju. Prosto tu smo videli da nije bilo nikakve zle krvi. Ti kad se s nekim razilaziš, nikad ne znaš šta je iza tog lica koje je podelio, kakva su osjećanja. Onda smo skapirali da niko tu nije izašao sa nekom sujetom, prosto loše vreme, loše sve. Ostali smo zajedno i u super odnosima, i dan danas radimo jako puno. I dosta posla su nam oni eksternog kao doneli ovako, tako da su to stvarno neki odnosi na višem nivou nego tada što smo mislili da je najviši nivo na kojem možemo da radimo, samo eto kao nemamo zajedničku firmu, ali uvek nekako volim sa tim ljudima da radim, i sad već smo sa njihovim tehničarima po terenu, znamo se u glavu, da to mnogo puta olakša neke stvari. Tako da to je neka ta priča o koroni koja je... Je li korona donala tu neku diverzifikaciju posla? U smislu, rekao si, koncerti o kojima evo najviše pričamo, oni su 13% poslovanja live productiona. Je li to donala korona da se taj udeo koncerta smanji, a da ostale neke, da li korporativni eventi, retuš fotografija, produkt fotografija, da uđe u priču? Jeste. U momentu dešavanja korone koncerti su donosili 19-20% prihoda, sad su na 12. Znači, tad nisu bili pretežno. Ni tad nisu bili pretežno, ali su bili drugačije neke forme organizacije. Onda sam ja u koroni shvatio da ja moram malo da probam da dođem do drugačijih klijenata tu i da drugačije prosto pozicioniram posao za ne daj Bože nekad nešto slično se desi. A onda se to neplanski proširilo u, ne znam, u video, u ovo, u ono. I dalje je tebi event osnova. Jer koncert je event, korpo događaj je... Da, sve su to neki događaj organizovani. Jest. Ali recimo, znaš, sad smo podigli jako visoko retuširanje hrane u zadnjih 3 godine. Retuširanje baš hrane. Baš hrane. A to ima dosta. Radimo jako dobro, znaš. Pa svašta nešto. Svašta nešto što našminka da izgleda... Tako je, znaš, dobro se odslika pre svega, znaš, ali imamo ko to uradi, moj Luka, LCF Media, on razvaljuje kako fotka, ono, hranu iz aparata, ono, malte ne treba edit za 90% stvari, ali to smo onako nekako baš uradili, recimo Tijana koja je radila, više ne radi, ona je ono hipertalentovana za te stvari, ja isto to fantastično kopčam i onda to umemo da radimo. Neki ljudi koji su došli umeđu vremenu su ono masterirali frajšten za nenormalno brzo vreme, znaš, mislim ono dobiješ plavu kosu na beloj pozadini i on ti to razvali kako ti izradi, znaš, mislim ti gledaš, ja to ne znam da uradim, ali on ti izbaci te fotke munjevitom brzinom. I onda tako, znaš, nešto se sklopi, video smo ubacili, ovako, onako, svašta nešto, znaš, pa se tu sad podržavamo sa nekim ljudima koji rade tu priču. Tako da smo se sad malo onako, što kažeš, diverzifikovali na razne stvari i počeli smo polako možda malo i da sponzorišemo neke događaje zarad nekih, ono, budućih komunikacija. Evo sad recimo smo partneri utorak Senzal konferencije o investiranju. Mi smo, što se kaže, uleteli kao neko ko će da im pokriva taj ceo segment i foto i video, bit ćemo negde prisutni, da. Ja sam otkrio investiranje prošle godine kao ono neku stvar koja je ovde apsolutno ne tabu tema, nego nepoznata tema za većinu ljudi, onda mi je nekako malo i stalo da se ljudi edukuju oko toga, a i Rade koji vodi konferenciju mi je prijatelj još iz nekog bivšeg života i onda... Tu su opet sva umrežavanja, sve se tu prepliče. Sve je networking, ono 75% ovog posla je networking. Da, sve radimo s ljudima pre svega, fotografija je tu samo proizvod na kraju. Ti networking ti ne treba samo ako ćeš da se baviš stock fotografijom, jer ti onda to nije ni bitno, onda ti samo bitno pratiš trendove i ćao, znaš. A i tu bih ti savjetao par ljudi, ono imaš bolesnih koji rade. Ja mislim da mi u top 10 ljudi na svetu imamo trojicu stok. Da, ima par ozbiljnih. Tako da to je, i ti ljudi su na tim pozicijama već tipa skoro 10 godina. Ja, to su galerije preko 100.000 fotografija koje su na šateru. Ma vidi, to su cifre mesečne koje ono, znači ti ljudi više ne fotkaju u Srbiji, on se pokupio da u Los Angeles iznajmi sve tamo od modela, ovo ono, fotka, vrati se u Srbiju, da timu i doviđenje, to je njegove investicije. Znaš, to su neke ono... Da, to je njegova investicija. Tako je, znaš, on sprži tamo ono 15, 20 hiljada, 30 i od tih 30 napravi 100 kroz naredne 2 godine. Znaš, i on samo kad se zavalja, to je to. Da, to je što više rasti kapital kojim raspolažeš, brže ga i umnožavaš. Tako je, znaš, drugo, nikom ne trebamo mi ovde, ličimo neke Bugare i Turke, znaš, a kad ti sad angažuješ nekog Azijeta... ne znam, crnkinju ovako, onako. Svako stok fotkanje mora da bude... Tako je, njih na svakom ćošku ima u nekoj Americi i ti onda odeš prosto napraviš to, ne, ovde se boriš za 2 crnca koje svi fotkaju, znaš, mislim, šta ćeš, gde ćeš, znaš, mislim, ono, nema tamo ti izbor, cena, šta god, znaš, lokacija kao najvažnija stvar, ono, lifestyle stok fotografije, znaš, ti ovde nema šta, znaš, kome treba fotka ispred pobednika, šta god da si izabrao, znaš, mislim, ko će to kupi? Ali se fotkaš na Santa Monici, na onom Pjeru, tu već ulazimo u prodaju. To već ide na prvu stranu na stopu. Da, da, znaš. Za kraj, koji bi bio neki glavni savjet fotografima koji žele da posmatraju i da uđu u fotografiju kao vid biznisa i da stvarno probaju da naprave neki održivi biznis od toga? Da ne budu ono one man band. E pa nemam svoj savjet. Imam tuđi savjet od našeg velikog fotografa Branislava Brajana Rašića, koji je zvanični fotograf Rolling Stonesa bio, David Bovija i ne znam koga sve ne, proveo brutalno neko vreme u toj industriji u sred Londona. On mi je rekao kad smo radili neki intervju da ne treba propuštati prilike. kao svaku treba prihvatiti, jer kao to je to. I apsolutno kogod želi da uđe da se bavi poslom, ono neka se edukuje, pročita po neku knjigu, malo gleda kako nešto da nauči o samom poslu. Lakše će se naučiti fotografija nego vođenje posla. Imaš mnogo ćeš i lakše savladati. Ali ovaj deo je prosto, to su ti ono people skills i to ti je... Sve je u tome. Sve je u tome. Za kraj imam sekciju ili. Ajde. Nisi me spremio. Moraš brzo da mi odgovoriš. Ne, garantujem. Može, Nikon ili Canon? Nikon. Foto ili video? Foto. Zoom ili Prime? Zoom. RAV ili RAV plus JPEG? RAV isključivo. Solo koncerti ili festivali? Solo koncerti. Korporativni eventi ili koncerti? Korpo. Mali ili veliki fototim? Veliki. I na kraju, prodaja ili fotkanje? Aj sad, to ti znao, ispriča se, prodaje, uvijek prodaje. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala tebi na pozivu. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja još jedne epizode Halogenid podcasta. Nadam se da vam je ova epizoda bila korisna i da vam je dala neke smjernice o tome kako da posmatrate svoje poslovanje kao dugoročan biznis i kakve korake potrebno da napravite u budućnosti kako bi ceo vaš posao, da kažem, i rastao. Obavezno se subscribeujte, zapratite nas na društvenim mrežama, obavezno ostavite komentare ispod šta vam se svidelo, da li imate možda neke kritike, savete ili predloge za nove goste i poručite svoj primjerak fotoplanera zato što su količine ograničene. www.fotoplaner.rs ili kod Marije na Instagramu kofejinski zavisnik. Vidimo se za 2 nedelje.